poštovani sudionici simpozija Kralj Zvonimir, poštovani župane Šibensko-kninske županije Marko Jeliću, poštovani gradonačelniče grada Knina Mario Čačiću, poštovani prorektore Sveučilišta u Zagrebu Miljenko Šimpraga, poštovani svi ostali organizatori i dragi nam uzvanici, dobrodošli na simpozij Kralj Zvonimir, prvi znanstveni skup o kralju Zvonimiru u neovisnoj Hrvatskoj. Podsjetimo, prvi i do sada jedini znanstveni skup o kralju Zvonimiru održan je davne 1989. godine u Zagrebu i Splitu. Pokrovitelj ovoga simpozija od nacionalnog značaja je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji se ispričao što zbog obveza neće moći biti prisutan. Predsjednik Republike Hrvatske poslao je zato poruku podrške organizatorima ovoga skupa. S velikim zadovoljstvom prihvaćam pokroviteljstvo nad znanstvenim simpozijem Kralj Zvonimir, koji će se održati 11. i 12. lipnja 2022. godine u Kninu. Knin je grad duge i bogate povijesti koja zaslužuje interes povjesničara, osobito stručnjaka za razdoblje srednjeg vijeka, kada Knin postaje prometno središte, središte biskupije, a za vladavine kralja Dmitra Zvonimira i prijestolnica Hrvatskog kraljevstva. Razdoblje njegove vladavine za Knin ima veliku važnost. Stoga vjerujem kako će i ovaj kongres biti znanstveni doprinos sagledavanju uloge ovoga hrvatskog vladara u povijesti grada kao i cjelokupnoj nacionalnoj povijesti. Sa željom da ovaj kongres pridonese sagledavanju povijesnog kontinuiteta razvoja grada Knina, vama i vašim suradnicima želim uspješnu organizaciju skupa. Stoji u dopisu kojega je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović uputio gradonačelniku grada Knina Mariju Čačiću i ravnatelju Nacionalne narodne knjižnice Knin gospodinu Ivici Šimiću. Organizator, dakle, ovoga simpozija je Narodna knjižnica Knin, u suradnji s gradom Kninom. Suorganizatori skupa su Šibensko-kninska županija, Veleučilište Marka Marulića, Kninski muzej, Turistička zajednica grada Knina, Pučko otvoreno učilište Knin i udruga Atribut. Na ovome simpoziju će 20 znanstvenika imati ukupno 19 izlaganja, a u rujnu ove godine bit će objavljen i zbornik radova s ovog znanstvenog skupa. Teme koje će se obraditi u izlaganjima su doista raznovrsne. Od stanja u Europi u Zvonimirovo doba i situacije u Hrvatskom kraljevstvu preko Zvonimirove smrti i Zvonimirove kletve, pa naposljetku do značaja same prijestolnice našega kraljevstva, grada Knina. Saznaćemo ponešto i o rodbini kralja Zvonimira, o granicama Hrvatskog kraljevstva, o diplomatskim dokumentima u kojima se pojavljuje Zvonimir, o crkvenim odnosima u to doba. A bit će riječi i o kolektivnom sjećanju na spomenutog kralja. Specijalno za ovaj simpozij pojedini znanstvenici su istraživali i Vatikanske arhive. Simpozij se također uživo prenosi i na YouTube kanalu u visokoj kvaliteti, pa ovim putem pozdravljamo i sve one koji nas prate preko ove platforme. Za početak bih pozvala gradonačelnika grada Knina, gospodina Marija Čačića, da nam se prigodno obrati. Poštovani, posebno mi je čast i iznimno zadovoljstvo pozdraviti vas, uvažene goste, poštovane profesore, u ovako značajnoj prigodi, znanstvenom simpoziju na temu kralja Zvonimira kao prvom znanstvenom skupu na ovu temu u neovisnoj Hrvatskoj. Ovim putem vam se svima zahvaljujem što ste se odazvali pozivu za sudjelovanje na ovom iznimnom simpoziju i radujem se ovoj i svakoj eventualnoj budućoj suradnji. Želja mi je da ovaj dvodnevni znanstveni skup bude mjesto plodonosnog promišljanja i razgovora o značaju kralja Zvonimira u povijesti ovih krajeva. Kralj Zvonimir, poznati kao dobri kralj, zbog činjenice da za njegovog vladanja nije bilo većih ratovanja,
posebnu je pozornost posvetio razvoju gospodarstva i kulture, pa se stoljećima kasnije njegova vladavina spominjala kao svjetlo doba mira i blagostanja. Nažalost, bremenita povijest ovih krajeva nije dozvolila kvalitetno očuvanje kulturno-povijesnih znamenitosti iz doba kralja Zvonimira. Na neki način, ipak možemo povući paralelu sa današnjim postratnim vremenom s nadom da nam, isto kao i za vladavine kralja Dmitra Zvonimira, slijedi razdoblje mira i blagostanja. Moram reći da se veselim novim spoznajama do kojih ste došli istraživanjem različitih domaćih i inozemnih arhiva, a vjerujem da će rezultirajući zbornik radova biti rado čitano štivo za stanovnike grada Knina, za naše posjetitelje, ali i mnogobrojne stručnjake koje bi mogao ponukati na daljnje istraživanje konteksta vladavine kralja Zvonimira. Iskoristio bih ovu priliku da vam svima poželim uspješan rad na ovom simpoziju, da s njega odete obogaćeni novim spoznajama, širim pogledom na to slavno vrijeme naše povijesti, te s novim poznanstvima i možebitnim budućim zajedničkim projektima. S velikom pozornošću pratit ćemo vaša izlaganja, poštovani predavači, svjesni zahtjevnosti vašeg mukotrpnog znanstveno-istraživačkog rada zbog velikog vremenskog odmaka na vrlo oskudnoj i teško dostupnoj povijesnoj građi. U duhu otvorenosti i dijaloga svima vama želim uspješan i dobar rad na ovom znanstvenom simpoziju. Hvala lijepo. Hvala lijepa gospodinu Čačiću. A u ovome trenutku dozvolite mi da pozovem župana Šibensko-kninske županije, doktora Marka Jelića, kojeg molim da nam se obrati te da prigodno otvori ovaj skup. Evo, zahvaljujem se Barbari koja stvarno impresivno vodi uvijek svako događanje koje imamo u gradu Kninu. Također se zahvaljujem organizatorima koji su najviše gospodinu Šimiću i Narodnoj knjižnici, gradu Kninu, gradonačelniku. Pozdravljam prorektora, mog dragog prijatelja dugogodišnjega i porijeklom iz ovih naših ovdje krajeva, dekanicu, ravnatelja muzeja, ravnateljicu Pučkog otvorenog učilišta i direktoricu turističke zajednice i predstavnika udruge Atribut. Evo, što ću vam reći, meni je povijest, iako sam biolog, oduvijek bila nekako magistra vite, pa sam, vodeći se uvijek onim nekakvim povijesnim događanjima i pokušavajući razumjeti u kontekstu onoga što je bilo u tom vremenu, primijeniti na današnje vrijeme. I iznimno sam ponosan da nakon 933 godine smrti kralja Zvonimira, bez obzira kakva bila, iako moramo reći sa aspekta matematike, jako je neobično da se u jednu godinu pogodi kletva. Evo, ja to ovako, kao znanstvenik iz fundamentalnih znanosti, razumijete, kud baš 900, pa bude 900. Ali, moglo je biti drugačije, ali evo, 933 godine je prošlo, organiziramo ovdje jedan simpozij koji je koristan. Predsjednik je u svojoj poruci i rekao da bi moglo biti na korist nama kao gradu, nama kao županiji, jer ova županija je u biti najbitnije mjesto, i ovaj grad i okolne općine su najbitnije mjesto povijesti Hrvata kroz taj početak Hrvatske države i onih prvih, recimo, 500 godina našeg spominjanja. No, želio bih na kraju još reći jednu bitnu stvar, da sve što ovdje izložite, ja ću stvarno pozorno pročitati iz razloga što moje nekako obraćanje često počinje sa poviješću ove županije. I veliko je breme biti i gradonačelnik ovog grada, imao sam i tu čast, a s druge strane veliko je breme biti župan, jer baštinite nešto što su hrvatski knezovi i kraljevi, kasnije hrvatski biskup, evo neki dan smo imali 500 godina da su Osmanlije osvojile prije, koliko je, danas je 11, znači prije 13 dana, praktički smo imali da su Osmanlije osvojile Knin i okolne općine, samim tim je prestajala postojati i crkva Svetog Bartolomeja koja je bila katedrala hrvatskog biskupa. Ovo je izvorište sve srednjovjekovne povijesti našeg postojanja u tom vremenu, a i kasnije smo to baštinili kroz svoje vrijeme.
Želim vam stvarno uspješan rad. Želim vam da znanstveno pristupite i povijesti i arheologiji, vidimo ovdje kolege arheologe, povjesničara umjetnosti, imamo se s čim dičiti, imamo o čemu pričati, ali evo, nažalost, nakon tog velikog kralja kojem ovaj grad i nosi pridjev da je njegov, nismo imali više pravu državu i 900 godina smo čekali nastanak Hrvatske u kojoj danas živimo. Nadamo se da ćemo je očuvati, kako je gradonačelnik rekao, da ćemo baštiniti ono dobro iz doba njegove vladavine, jer svijest o dobru se ne mijenja. Mijenja se samo tehnologija kojim prilazimo nečemu. Želim vam uspješan rad, sa ovim smatrajte otvoren ovaj kongres i ja se nadam da ćemo svakih nekoliko godina, ako ne svake godine, u ovom našem kraljevskom gradu, ima puno simbolike u dvorani studentskog doma Fra Lujo Marun, koji je eto, začetnik hrvatske arheologije, a samim tim i one nacionalne istraživanja sustavne nacionalne povijesti, imati ponovno susrete. Svako vam dobro i vidimo se. Zahvaljujem, doktore Jeliću. Evo, čuli ste, ovime je službeno ovaj simpozij otvoren. Pridružujem se ovim željama za dobrim radom u ime organizatora, a svim sudionicima, bilo da ste ovdje u ulozi izlagača ili posjetitelja, želim mnoštvo koncentracije i još više novih spoznaja i novih saznanja. Stoga, evo, moj zadatak nastaviti dalje po predviđenom programu. U ovome trenutku ćemo predstaviti i prvoga izlagača ovoga simpozija. Molim vas lijepo da pozdravite profesora doktora Ivu Goldsteina s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, odsjek za povijest. Čut ćemo kako je Knin postao prva hrvatska prijestolnica. Dobar dan. Drago mi je, jako mi je drago da sam ovdje. Pozdravljam sve gospodine gradonačelniče, gospodine župane, dragi prorektore, gospodine Šimiću i svi ostali nazočni. Dakle, drago mi je iz puno razloga. Prvi je zato što se vraćam u Knin, doduše prolazio sam puno puta, ali nakon, ne smijem ni reći koliko, pola ljudi još nije u ovoj dvorani, nije bilo ni rođenih kad sam ja ovdje godinu dana proboravio na odsluženju takozvanog vojnog roka u Južnoj kasarni i onda smo pješačili od Crvene zemlje do Brguda i tu iza Promine i tako dalje i tako dalje. I kada sam upravo u to vrijeme još sam bio medijevist, onda sam već, dakle, svi vojnici su kad su izašli iz kasarne krenuli na lijevo, u Knin, u grad, a ja sam krenuo na desno, u Potkonje, odnosno do Petrikva na Kosovi. Išao sam to gledati i onda me jedan u biskupiji našao kako ja idem gledati crkva, kakva je to, kakva je to vojska iz koje vojnici idu u crkve gledati i hodočastiti po crkvenim središtima. Onda je to prijavio mom kapetanu. Moj kapetan je rekao, da, dobro, nije važno. Dakle, drago mi je da sam tu, drago mi je da se nakon skoro 20 godina opet vraćam medijevistici s kojom sam počeo i drago mi je, to je zahvaljujući gospodinu Šimiću s kojim sam razgovarao telefonom, da se ipak odazovem. Rekao sam, ja sam iz srednjeg vijeka izašao iz treninga, dakle više se srednjim vijekom ne bavim, meni su sad ustaše i partizani zapravo ova prvenstvena zanimacija i onda je ispalo, ali evo, tu sam i kažem, uistinu mi je drago. Dakle, moje obraćanje, još jedna, nemojte se ljutiti, gospodine župane, ali moram reći, 1102. nije izgubljena hrvatska država. Samo postojao je i ostao hrvatski državno-pravni kontinuitet, koji se u 13. stoljeću počeo manifestirati u postojanju sabora, koji je postojao do 1918. Dakle, postojao je taj državno-pravni kontinuitet i činjenica da je druga dinastija, Ugarska, Arpadovića,
stvorila jednu hrvatsko-ugarsku državnu uniju, a 526. 7. došla treća, Habsburgovci, nije umanjio taj državno-pravni kontinuitet koji je Hrvatska imala. Prema tome, činjenica da je Knin tada postao manje važan, što ću ja naglasiti u posljednjem dijelu svoga obraćanja, je, nažalost, to je činjenica, ali državno-pravni kontinuitet se ostvarivao kasnije, pogotovo od 13. stoljeća nadalje, kroz Sabor i onda nešto što su zapravo kroz hrvatsku povijest, pogotovo 18. i 19. stoljeća, se posebno naglašavalo. Dakle, taj kontinuitet i na njemu se, kad su iz Beča i Budimpešte dolazila prisizanja upravo na smanjivanje tog autonomnog statusa Hrvatske, na njemu su mnogi sudionici tadašnjih političkih gibanja intenzivno, odnosno inzistirali, tvrdo inzistirali. Prema tome, evo, jedna opaska. Mislim, ipak sam ja profesor, pa moram stalno nekom prigovarati ove ili one stvari. Dakle, bez ljutnje, molim. Dakle, moj naslov koji sam predložio za ovo predavanje je, mogao bi neko shvatiti kao neku malu provokaciju, jer kako, kad kažemo prijestolnica, danas to percipiramo kroz, ne znam, zgradu veliku parlamenta, pa predsjedničke palače, pa ovoga ili onoga. Naravno da nitko ne smatra da je Knin u 11. stoljeću i meni je drago da će biti u poslijepodnevnom dijelu simpozija nekih referata koji će o tome govoriti šta je mogao biti taj kninski kastrum u 11. stoljeću, što nije jasno, barem po ovoj današnjoj, dosadašnjoj historiografskoj i arheološkoj produkciji. Dakle, to ne treba shvatiti u modernom smislu. Dakle, kad kažem prijestolnica, onda mislim na nešto što je u srednjevjekovnom, još što više, u rano srednjevjekovnom kontekstu mogla biti prijestolnica. Dakle, moram dati jedan širi kontekst i nešto reći o tom razdoblju i o gradovima u to doba, u Hrvatskoj, na teritoriju današnje Hrvatske i isto tako na teritoriju tadašnje, ono što je bila tada, što je današnja Hrvatska, ali Bizantske Dalmacije. Mislim da je to važno. Prema tome, nakon 1000. godine Europa je ušla u razdoblje ubrzanog gospodarskog i društvenog razvoja i takvi će se poticaji osjetiti do kraja 11. stoljeća i na današnjem hrvatskom teritoriju. I jedna od karakteristika toga razvoja bilo je stvaranje sve značajnijih i jačih gradskih središta. Kad kažemo grad, dakle urbs, polis i čitav niz drugih naziva na grčkom i na latinskom, onda od 11. stoljeća nadalje mislimo i na središte trgovine i na središte ekonomskog života. Do tada kastrum, kastron i čitav niz drugih opet na ovim jezicima termina je prvenstveno bila utvrda. Utvrda koja je imala vojno, strateško značenje, koja je kontrolirala teritorij i koja nije bila, koja je imala bila i administrativno središte. Ali ovdje moramo, govorimo o gradu. Postavlja se pitanje da li je Knin postao grad ili je i dalje bio kastrum. Eto, na to pitanje nemam odgovora. I nisam siguran da je postao grad u onom pravom smislu riječi, iako bi neke naznake govorile da se to možda i dogodilo kao ekonomsko središte, ali u svakom slučaju je bio prijestolnica. Sad ćemo vidjeti kako i zašto. Dakle, isprva je taj poticaj ekonomskom razvoju počeo se događati u gradovima na obali, dakle Split, Trogir, Zadar, koji su bili pod bizantskim vrhovništvom. To je bilo neobično važno, biti pod vlašću cara. Tada to nije pravoslavlje, katoličanstvo, to u tom trenutku, to je 10. 11. stoljeće i prije crkvenog raskola i nakon raskola velikog 1054. godine, to nisu u tom trenutku bitne značajke. To je, dakle, car je rimski, romejski. Dakle, oni, Bizantici, govore za sebe da su Romeji, Rimljani. Prema tome, to je apsolutna univerzalna vlast bizantska. A ovo drugo, to su s ove druge strane, to su barbari, bilo ko, ne znam, bilo koji drugi narodi, Bugari, Srbi, Hrvati itd. itd. Prema tome, hrvatski teritoriji su bili u neposrednom susjedstvu, već na Klisu
je očigledno bio hrvatski teritorij i to je, što se splitskog, tog bizantskog prostora tiče, on je bio vrlo uzak. Isto i sa Zadrom, isto i sa Trogirom. Dakle, jačanje gradova u to doba se očituje u intenzifikaciji trgovine, gospodarstva općenito. Do 9. stoljeća, možda i kasnije, ti gradovi su bili ponajprije utvrde, smješteni, kao što sam rekao, na strateški važnim mjestima, uz pomorske i eventualno kopnene putove. I s vrhova gradskih zidina se mogla nadgledati okolina. I ti će gradovi postupno postajati centri moći, ali i centri trgovine i drugih gospodarskih aktivnosti. Osobe, recimo, poput pričanina Petra Crnog, koji je bio poznatog i supetarskog kartulara, dakle, on je nastao oko 1080. godine, dakle, koji je bio, ajmo reći tako, bogataš, poduzetnik. Onda niza ličnosti iz zadarske patricijske porodice Madijevaca, dakle, isticali su se bogatstvom u to doba, dakle, to je kraj ili druga polovina 11. stoljeća, i označile su taj val drugi val srednjevjekovne konjukture koji je u 11. stoljeću zahvatio istočno-jadransku obalu i Hrvatsku u njezinu zaleđu. Ako se ta konjuktura, ja sam uvijek smatrao da se ta konjuktura u 9. stoljeću može smatrati prvim valom. Dakle, neki građani su se očigledno obogatili i to je dugoročno gledajući donosilo napredak čitavom gradu. On se na mnoge načine očituje u umjetničkoj produkciji 11. stoljeća. Osim toga, grad se širi u to doba. Čini se da je već u ranom srednjem vijeku, što se Splita tiče, počela izgradnja zapadnog predgrađa u kojem je bila i crkvica Svetog Mihovila. O širenju Dubrovnika svjedoči Konstantin Porfirogenet, dakle polovinom 10. stoljeća. On kaže, Ragužani sagrade Dubrovnik najprije kao mali grad, a poslije toga opet kao veći, a poslije toga proširen u bedem, dobivši tako grad koji im omogućuje da se postupno šire i množe. Dakle, to je Dubrovnik. Iako u to doba u gradu je možda bilo i obradivih površina, mi imamo i podatke o tome da su ljudi uzgajali možda ne pšenicu, ali ove male, ovako luk, neki tako neke sitne stvari, vjerojatno je bilo i voćnjaka unutar grada. Kasnije sve manje i manje, kad su se napučivali. Gradovi koji su pripadali bizantskim posjedima na istočno-jadranskoj obali, potom se inkorporirali u Hrvatsko, a u 12. stoljeću u Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo, u svom su društvenom i gospodarskom razvoju u mnogome ovisili o političkom okviru u kojem su djelovali. I da bi izbjegli te nepovoljne okolnosti da im se gospodar stalno mijenja i da im nameće određene regule koje oni ne žele i ne mogu iz puno razloga prihvatiti, oni se od 11. stoljeća nastoje organizirati kao komune. I to uspijevaju na duži rok. U sličnim su se neprilikama, malo da uzmemo jedan komparativni, napravimo jednu komparaciju, u sličnim neprilikama u 11. i kasnijim stoljeću su se recimo našli istarski gradovi. Oni su, iako su oni od svih gradova na hrvatskom prostoru, imali u načelu najviše šanse da ostvare gospodarski napredak, koji je zahvatio zapadnu, srednju i sredozemnu Europu, ipak im to iz različitih razloga koji nisu sada predmet našeg interesa u potpunosti nije uspjelo. Do tog vremena, dakle, do recimo iza godine 1000. na hrvatskom teritoriju nema gradova. Kad kažem na hrvatskom teritoriju, mislim ovaj teritorij izvan Bizantske Dalmacije. Doduše, u okolici Knina imamo nalaz bizantske nomizme iz doba cara Konstantina V, to je 741-775. godina, dakle, iz 8. stoljeća, i te nomizme, britanska nomizma je bila dolar ili euro srednjega vijeka, pronađene su 5 grobova u biskupiji, tu preko polja. I iz kojeg je to vremena, dakle, nakon 741-775. su te grobove stavljeno, pretpostavlja se u 9. stoljeću, možda 10. to svjedoči zapravo o razmahu trgovine i proizvodnje, pronajprije između bizantskih gradova i prostora, hrvatskog prostora u zaleđu tih gradova, dakle, Knina, Kosova polja, ali tada nema riječi o kninskom krastunu. Dakle, to je još doba kada
Knin kao središte ne postoji. Međutim, i na onim mjestima na kojima na prvi pogled nema neposrednog kontinuiteta naseljenosti iz antike i uopće nema neposrednih dokaza o tome, taj kontinuitet se očituje. Ne samo da se županije i druge administrativne jedinice, pa onda i ceste, dakle, na širem prostoru organiziraju i odnosno ustrojavaju po uzoru na antičko razdoblje, nego se i središta života, gospodarstva, uprave postavljaju na ista ili na približno ista mjesta kao i prije gotovo 1000 godina. Dakle, to je jedna obnova renesansa koja zapravo se nadograđuje na antičko, odnosno kasno antičko razdoblje. Tako da nije stoga slučajno da se upravo u vrijeme kad Hrvatska država pokušava zauzeti čitav istočno-jadranski prostor, na vrlo važnom mjestu Jadranskog priobalja stvara gradsko središte Šibenik. Gradsko središte. Dakle, kad kažem gradsko središte, onda to je samo nova kvaliteta postojećeg naselja. Jer mi znamo da utvrde na mjestu Šibenika, baš kao i na mjestu Biograda koji ću kasnije spomenuti, postoje još u kasnoj antici. Dakle, na šibenskom području to je i danas postojeća utvrda Svete Ane. Naravno, bitno nadograđena i izmijenjena u kasnim stoljećima u odnosu na 11. stoljeće. Šibenik je, mislim, tu smo u županiji Šibensko-kninskoj, pa mislim, malo mi je blesavo govoriti, ali treba reći, naravno, Šibenik je izvrsno smješten na vrlo važnoj, ključnoj točki te istočno-jadranske obale, ispunjava veliku prazninu koja je postojala u tom urbanom rasteru između Trogira s jedne strane i Zadra s druge strane. Osim toga, na užem prostoru položaj Šibenika je izvrstan, fenomenalan. Od kasne antike do 11. stoljeća bio je Skradin ključna točka toga kraja. Međutim, Šibenik je bliže otvorenom moru, mnogo neposrednije može kontrolirati akvatorij. Tako da je čitavo područje koje gravitira Krki i ide u poriču Krke od njezina ušća pa dakle, gotovo sve do izvora, dakle do Knina, odnosno kraja Kosova polja, je barem po brojnosti arheoloških nalaza, i to je gospodin Župan spomenuo, jedno od najnaseljenijih u to doba u Hrvatskoj. Tako da imamo puno razloga i puno argumenata tvrditi da je od 11. stoljeća čitavo ovo područje našlo svoj prirodan izlaz na more u Šibeniku. I logično je onda da se Petar Krešimir IV. 1066. našao u Šibeniku i da je to jedan od prvih zapisa, dakle ta njegova darovnica, o boravku hrvatskog kralja u nekom od hrvatskih gradova. Od njegovih gradova, dakle hrvatskih gradova, i činjenica da je to tamo zapisano svjedoči o, naravno, boravku pismenih ljudi u toj sredini, što nije nevažno. Dakle, nije baš bilo puno pismenih ljudi i to treba isto tako znati valorizirati. Drugi u tom nizu sve jačih gradova na hrvatskom teritoriju, dakle za razliku od Bizantske Dalmacije, bio je Biograd. Razlog jačanja Biograda i njegove transformacije iz utvrde naselja u grad vjerojatno leže i u nemogućnosti hrvatske vlasti da svojoj kontroli podvrgne u kratkom vremenu i nedaleki Zadar. I Petar Krešimir IV. Pokazat će koliko mu je stalo do Biograda time što će 60. godina 11. stoljeća biti prvi darovatelj samostana Svetog Ivana, kasnije to je Sveti Kuzma i Damjan. Taj samostan se naziva i Rogovska ili Tkonska opatija. Potom je darovatelj ženskog samostana Svetog Tome, tako da i ovaj s Kuzma i Damjan postaje jedan od najjačih i najvažnijih samostana uopće na hrvatskom prostoru. I nije stoga slučajno da se prvi poznati biogradski biskup Teodozije spominje 1059. godine. Dakle, vidite, sve se događa u vrlo kratkom razdoblju. 66. 59. Treći grad na istočnoj Jadranskoj obali, na dijelu koji je pripadao Hrvatskoj, bio je Nin. I Nin se afirmirao već u 9. stoljeću kao biskupsko središte,
desetom, a izgovaram deveto, dakle deseto stoljeće. I bio je to već u jednom specifičnom trenutku, na koji se nećemo više vraćati, pokušaj Hrvatske države da kontrapostira moćnom Zadru. Dakle, s jedne i s druge, sa biogradske i sa ninske strane. Međutim, ta priča je završila, u Ninu nakon toga nemamo neposrednih, dosta dugo vremena nemamo neposrednih više podataka, a u 11. stoljeću opet Petar Krešimir IV. Boravi u Ninu nekoliko puta, u njemu ima cenakulum, mislim možemo to prevesti kao dvorac, i u Ninu će u to doba, odnosno nešto kasnije, u doba Zvonimira, kojih 10-20 godina kasnije, biti održan i crkveni sabor. Dakle, očito su hrvatski vladari u 11. stoljeću posvećivali ovim trima gradovima puno pozornosti i puno su na njih polagali, međutim, čini se da po važnosti je između njih iskočio četvrti, a to je bio Knin. Zašto smatram da je to tako? Pa, iako jedini od njih nije bio na moru, Knin je imao mnogostruke prednosti. Prvo, u blizini je tokova triju najvećih rijeka, dakle Zrmanje, Krke i Cetine, ne predaleko. Dakle, i sa ovog prostora, koliko god je to bilo teško i koliko cesta je pitanje kakve su bile i da li su to bili poteljci i koliko se njima moglo uopće prometovati, ali kontrolira se čitav prostor prema obali. Naime, prema Drnišu i Šibeniku, taj današnjem Drnišu i današnjem Šibeniku, čitav je prostor prema obali ipak koliko toliko otvoren. Prema jugoistoku put ide preko Crvene zemlje današnje i dalje prema dolini Cetine ide isto jedna komunikacija koja je relativno otvorena. Sjeverno od Promine se preko Ervenika i dalje preko Kistanja otvara put prema Bukovici, prema Radnim Kotarima, onda i Zadru. Prema tome, to je jedna strateški vrlo pogodna pozicija. Knin postaje crkveno središte. Naime, kaže Toma Arhiđakon, hrvatski su kraljevi htjeli imati praktički posebnog biskupa, što su zatražili od splitskog nadbiskupa, te uspostaviti biskupa koji se naziva hrvatskim, a njegovo središte smješti se u polju u crkvi Svete Marije, blizu Kninskog kaštela. Dakle, funkcioniranje crkvenog života i postojanje uopće crkvenog života u to doba kad se stvaraju ili obnavljaju biskupije, važan je element u stvaranju identiteta tadašnjeg grada. Prema tome, oko 1040. je osnovana biskupija u Kninu, prvi 1050. se spominje poznati biskup Marko, zatim se biskup Rajneri spominje 1060. pa oko 87. 27 godina kasnije je biskup Petar. Budući da se Rajneri tada, 60. godina, titulira kao hrvatski biskup, logično je zaključiti da kninski, odnosno hrvatski biskup, postaje dvorski ili kraljevski. Bez obzira što taj dvor, pitanje je što znači, kako izgleda. Ali to su te titule koje nam daju za pravo da kažemo, evo ga, ovdje imamo dvorskog ili kraljevskog biskupa. Kako se vrlo često spominje u dokumentima, očito je bio u kraljevoj pratnji i time naglašavao važnost kako crkve u teokratskom ustrojstvu Hrvatske države tadašnje, tako i kninskog biskupa samog. Naravno, teokratska vlast zapravo funkcionira kao neka balans između svjetovnog i crkvenog. I onda imamo i nadalje, dakle, tako sjedište jedne biskupije na taj način, osnivanjem kninske biskupije, dakle, po prvi puta na hrvatskom prostoru u srednjem vijeku se našlo u jednom gradu koji je podalje od Jadranske obale, koji što više nije bio pod bizantskim vrhovništvom. Nije slučajno ni da se
biskupija osniva u gradu, zapravo mislim da je logična posljedica toga što je ovaj grad bio središte kralja i što se onda može, to je jedan od argumenata da se Knin naziva hrvatskom prijestavnicom. Dakle, i da se kninski biskup u 11., a onaj ninski u 10. nazivaju hrvatskim biskupom. I boraveći u Kninu 1078. godine, Zvonimir potvrđuje darovnicu samostanu Svete Marije. Dakle, to je spominjanje Zvonimira da boravi u Kninu. Moguće je da je Zvonimir u gradu boravio i duže, ako ne stalno, ne bih rekao da je stalno, jer vidite da se oni šeću, to je jedna uobičajena način funkcioniranja tadašnjih država u srednjem vijeku, jer se prijestolnica ustaljuje u mnogim srednjevjekovnim državama puno kasnije nego li u 11. stoljeću, pa tako možemo zaključiti i u Hrvatskoj. Dakle, nije slučajno da je legenda zabilježila da je Zvonimir ubijen u Kosovu, na Kosovu polju u blizini Knina, odnosno kod Pet crikvah na Kosovi. Nema sumnje, te crkve još je stari Gunjača Stipe našao te crkve, prema tome to nije sporno da su one postojale, da su one postojale tu u neposrednoj blizini Knina. Čini se, po svemu sudeći, da Zvonimir mislim da nije ubijen, umro je prirodnom smrću, međutim, legende su se naravno vezivale uz stvarne lokalitete. Nešto o dvorcu mogućem, cenakulum ili zovite ga kastrum, kako god hoćete. U darovnici splitskom samostanu Svetog Benedikta iz 1076. 8. godine Zvonimir tvrdi da je isprava sačinjena in villa regali. Dakle, ja bih to preveo, u kraljevskom dvoru u blizini crkve Svete Marije, što znači u Kninu. I Toma Arhiđakon govori o kninskoj utvrdi, on kaže Castrum Tiniense. Na posljedku Šimun de Keza, dakle mađarski ugarski kroničar, izričito tvrdi iz 12. stoljeća da je i Petar Svačić, dakle taj posljednji hrvatski vladar, narodne dinastije, kako bi se reklo, je 20. godine kasnije, kaže Šimun de Keza, stolovao baš u Kninu. Dakle, postojala je utvrda, odnosno Castrum. Vidio sam da će netko govoriti o ubikaciji, kolega, jedan o ubikaciji Castruma, i to mi je neobično stalo da znam, da razumijem. Te utvrde iz tog sloja više naravno nema, ono što se vidi je iz mnogo kasnijeg razdoblja. Međutim, nema sumnje da je ta utvrda imala strateško značenje. Da li smijem pretpostaviti da je oko utvrde već bilo formirano podgrađe ili se podgrađe, kao i u drugim gradovima, počelo formirati u kasnijim stoljećima, to ostaje za diskusiju. Moguće je da se u tom podgrađu ili oko podgrađa trgovalo, da su trgovci prolazili putevima oko grada, to opet nije, nema nikakve dvojbe. Neki kolege, arheolozi iz ranijih razdoblja, dakle iz generacija od prije 30-40 godina, govorili su da je polet Knina počeo još u doba Držislavove vladavine, dakle oko godine 1000. Da on već tada počinje prerastati u najjaču hrvatsku urbanističku srednjovjekovnu aglomeraciju. To Franjo Smiljanić govori, pa onda nešto spominje u tom smislu i Vedrana Delonga. Nisam siguran koliko te riječi ono su onako vrlo tvrde, teške, ali recimo da je tako. Dakle, Knin uistinu dobiva na važnosti zato što su se putevi počeli mijenjati u odnosu na antiku. Naime, do 11. stoljeća su se vjerojatno otvorili putevi iz Knina prema unutrašnjosti, to tvrdi Nikola Jakšić. I Knin je dakle bio prometno središte. Ne moramo misliti da je to bio promet velikog intenziteta, kolodvor je ipak sagrađen u 20. stoljeću.
dakle ne u 11. ili 12. moram se malo zafrkavati, nemojte se ljutiti. Međutim, to su bili počeci, to su bili impulsi razvoja koje onda možemo detektirati u kasnim razdobljima. I nažalost, i onda Knin doživljava u to doba kulturni napredak. Recimo, epigrafski spomenici druge polovine 11. stoljeća iz okolice Knina su kvalitetno izrađeni, usklađeni su sa suvremenim crkvenim zbivanjima, već se osjeća utjecaj klinijevskog pokreta, grgurovske reforme i nimalo ne zaostaju za sličnim epigrafskim nalazima, recimo iz Splita ili Trogira. Međutim, ubrzo dolazi nova dinastija Arpadovića, Knin gubi značaj, to je posve druga priča, međutim, opet se vraćam na onaj moj prvi zaključak, da govoriti o Kninu kao prvoj hrvatskoj predstavnici ima utemeljenja, ima logike. Hvala puno. Zahvaljujem doktoru Goldsteinu. Ima li možda netko kakvo pitanje za doktora nakon ovoga izlaganja? Evo, iskoristit ću prigodu pa u ovome trenutku vas upoznati upravo i s tom činjenicom. Nakon svakog predavanja imat ćete priliku postaviti nekako pitanje ili razriješiti neku nedoumicu, a gospodinu, evo, doktoru Goldsteinu ću u ovome trenutku zahvaliti što je kao prvi predavač otvorio ovaj znanstveni dio simpozija. Hvala lijepa. A također s odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu stiže nam sljedeći izlagač. Čut ćemo predavanje na temu Vladavina kralja Dmitra Zvonimira u kontekstu europskog 11. stoljeća. Molim pozdravite profesora doktora znanosti Hrvoja Gračanina. Dobar dan, dok čekamo da se riješe neke tehničke stvari, odnosno da se pojavi moja prezentacija. Iskoristio bih priliku zahvaliti organizatorima na pozivu i pozdraviti sve nazočne i sudionike, interesente i dakako službene i osobe. Dakle, moja tema... program simpozija naslovljen je Vladavina kralja Dmitra Zvonimira u kontekstu europskog 11. stoljeća. Unaprijed trebam istaknuti da je ono, ako smijem to reći na engleskom, dopustite mi, da je to work in progress, ili ako bih se, dakle, dijelo u izradi, i ako bih se možda smio poslužiti informatičkim rječnikom, ne bi bilo zgorega da se možda stavio u ovu prezentaciju i riječ under construction. Dakle, i ovdje što kanim izreći, prateći ono što je navedeno u samoj prezentaciji, je svojevrsni nacrt onoga što namjeravam istražiti, temeljem, dakako, ponajprije historiografije što se tiče izvornih vrela, ona zaista ne dopuštaju mnogo novoga, ali interpretacija, pogotovo na temelju onoga što su rekli časni prethodnici, da će ipak, vjerujem, zanimljive rezultate. Dakle, ovaj moj uvod je osmišljen tako da ne očekujete baš previše inventivnoga, iako posao povjesničara, istraživača, u ostalom općenito, kada su u pitanju povijesna razdoblja koja, nažalost, nisu ostavila odveć konkretnog pisanog materijala, omogućava je onda da se mi domišljamo, s jedne strane bavimo gotovo detektivskim poslom, a s druge strane, ako imamo volje, a da ne kažem i mašte, svašta možemo
novoga smisliti i ponuditi. Vidjet ćete iz ovoga pregleda da neki povjesničari na svu sreću zaista su imali i dovoljno volje, a boga mi i dovoljno mašte da se onda pozabave Zvonimirovim vremenom, odnosno i vremenom dok je tek banovao. Okay. Dakle, ovdje možete lijepo vidjeti koji su mi glavni ciljevi bili i koje se nadam onda provesti u studiji koja će biti dovršena, to jest mora biti dovršena, iako opet moram kazati da me bitno uplašila vijest koju sam čuo na početku izlaganja kada je ova mlada dama koja je najavljivala sve, sada je otišla, kazala da se očekuje da zbornik izađe do 1. rujna. Dakle, nećemo ništa reći. Dobro, da. Kako god bilo, evo, glavni ciljevi koje sam sebi postavio ovim istraživanjem, dakle, ideja je da Zvonimirovu vladavinu, odnosno njegovo banovanje, postavim u taj širi europski kontekst. Ponajprije, jasno, treba odrediti različite tematsko-istraživačke krugove koji se oslanjaju na ono što su ostalom već učinili prethodnici još od 19. stoljeća, od druge polovice 19. stoljeća pa sve do danas. Doduše, u tom temeljnom pregledu historiografije za ovo izlaganje pripremio sam tek nekoliko glavnih autora i onoga što su iznjedrili. Dakle, dekonstrukcija historiografije je vrlo podesna već iz toga što pokazuje i pristupe i metodu prethodnika, ovisno da kako i o vremenu u kojem su djelovali, onda vam omogućava jasno da i sasvim dobro vidite kako je tijekao taj proces umovanja u vezi sa mnogim neriješenim problemima, a o Zvonimirovoj vladavini, bez obzira na to što i kad je dakako on u pitanju, a još više njegov prethodnik, imamo čak i nešto više izvora, međutim oni su preškrti da bi omogućili bilo kakvu podrobniju rekonstrukciju, ali zato, evo, nastojat ću onda stvoriti tu mogućnost da se sve uklopi u mnogo širi europski kontekst sa nekim procesima koji se zbivaju u njemačkom rimskom carstvu, dakako u papinstvu, Ugarskoj i u Bizantu. Dekonstrukcija dostupnih i relevantnih izvora zvuči jako dobro, ali tih izvora je zaista malo, a ću biti ponavljati manje više ono što su također prije mene autori već zaključivali, ali nakon svih tih dekonstrukcija razumno je pokušati i donijeti rekonstrukciju. Sad, u kojoj mjeri ću zaista uspjeti ponuditi novu kontekstualizaciju Zvonimira banovanja i kraljevanja u okviru napose političkih tijeka u drugoj polovici 11. stoljeća, tek treba vidjeti. Osnovni tematski krugovi kojima se mislim pozabaviti, to su koji su osnovno relevantni za onu temu kojom se, naslovnu temu kojom se mislim baviti, kako, evo, uključuju ponajprije da tako odnose s Ugarskom, odnosno s dinastijom Arpadovića, zatim također odnosi s papinstvom, papom Grgorom VII, ponajprije u kontekstu borbe za investituru koja je itekako zaokupljala političke duhove onoga vremena, dakle 11. sredine 11. stoljeća i druge polovice 11. stoljeća, odnosi s Venecijom, odnosi s Bizantskom Dalmacijom, odnosi sa samim Bizantom, ako je to moguće, dakle, ne samo eventualno posredno preko Venecije i nominalno još pojedinih uporišta koje bi Bizant imao na ovom prostoru, i da kako sa samim njemačkim rimskim carstvom. Neka vas možda ovo ne buni, ako ste donekle upućeni, zašto sam odlučio koristiti termin njemačko-rimsko carstvo. Naime, i ovako onako je riječ o historiografskim konstruktima kada su u pitanju ovakve formulacije. Sveto rimsko carstvo nominalno se kao pojam pojavljuje tek u 12. Stoljeću, pa onda
recimo, htio sam izbjeći biti anakron s tim u vezi. Dakle, koji se istraživački problemi eventualno mogu detektirati u vezi s tim? Dakle, kada su u pitanju odnosi s Arpadovićima, najrelevantnije je pitanje dakle, osnove Zvonimirova položaja u samoj Hrvatskoj, a onda posebno jasno povezano i s pitanjem područja njegova banovanja, svašta je bilo izneseno u historiografiji s tim u vezi. Odnosi pak s papinstvom tiču se poneprije okolnosti podvrgavanja Zvonimira papinskom autoritetu, papinskom vrhovništvu i zapravo učinaka toga, ali poneprije u onom dobnom i međunarodnom kontekstu. Nekako mi se čini da bi to što nisu u tolikoj mjeri činili prethodnici, trebalo poneprije sagledavati u okviru Grgurove politike prema Ugarskoj, a vidjet ćemo hoće li se to onda i moći na neki način potkrijepiti, ali ako i neće, s obzirom da ima tako malo izvora, što god ja iznio kao neku pretpostavku, tezu, ostaće zabilježeno, zbornik će biti objavljen i da kako možda za 10 godina, ako bude opet simpozij o Zvonimiru ili tako što, u svakom slučaju barem će me morati citirati. Dakako, tu bih se pozabavio posljednim pitanjem u vezi sa tim Grgurovim pismom danskome kralju, koje se nekako na ovaj način u historiografiji onda povezuje sa Zvonimirovom vremenom ili sa samim Zvonimirom. Odnosi s Venecijom, dakako tu su uvijek pretenzije mletačkih duždeva na kontrolu na istočnoj obali Jadrana i osobito u tome kontekstu naslovi koje, barem koliko možemo vidjeti prema dostupnim pisanim izvorima, koji su neki bitno kasniji od ovoga vremena, dakle i naslova koje onda dobivaju, a koji stvaraju svojevrsnu pravnu osnovu tih pretenzija. Što se tiče odnosa s Bizantskom Dalmacijom, to možemo dakle, sažeti u rečenici kao svojevrsni nastavak onoga razvoja koji se događao već prije, dakle, osobito od vremena Stjepana Držislava, pa onda Petra Krešimira IV. Kada hrvatski vladar očito ima sve veći utjecaj. Iako ako proučavate neke isprave, pogotovo onaj uvodni dio intitulacije povezane sa datacijom, onda se vidi da dosta često i hrvatski vladar se ne spominje ili pada u onom poretku na prilično nisko mjesto, pa kako bi se moglo zaključiti da sastavljači tih isprava i nisu osobito blisko doživljavali vlast hrvatskog vladara. Što se tiče odnosa s Bizantom, tu je od relevantnosti pitanje Zvonimirove umješanosti u normansko-bizantski sukob, dakle tu su se zaista iznosile različite teze s tim u vezi i da kako kontekst predstojećeg križanskog pohoda, iako informacija o tomu je sačuvana u jednom kasnim, vrlo spornom izvoru koji neki smještaju bitno kasnije od srednjega vijeka. U novije vrijeme neki povjesničari, zapadni povjesničari, možda vam je poznato ima recimo Peter Frankopan, uzimaju informacije gotovo, mislim, mogu reći zdravo za gotovo i onda i u tom segmentu treba se gledati ili barem raspraviti o Zvonimirovoj vladavini, da kako tu su onda kao na posljednjem mjestu, ali ne najmanje važno, i odnosi s njemačkim rimskim carstvom, dakle pitanje graničnih sukoba i u, kako poneprije u vrijeme banovanja, ali i za samoga. E sad, najosnovniji dakle, pregled izvorne građe, imamo tih 10 Zvonimirovih isprava, među njima i zavjenica koje su dakle, relevantne za Zvonimirov vladarski naslov, to je nekoliko isprava iz vremena Petra Krešimira IV. I neposredno nakon koji se doći u Zvonimirovom statusu, kao i brojne nevladarske isprave, dakle sačuvane iz kartulara pojedinih samostana, koje treba proći i onda, jasno, ovisno o tome koje istraživačko pitanje postavite, na novo analizirati. Iz regesta Grgora VII. A tu će biti istraživača
izlagača koji će se pozabaviti i Grgurijem Regesta, dakako iz aspekta crkvene reforme, ali zanimljivo je to pismo danskom kralju, svašta se tu onda može iznjedriti, nije ništa konkretno rečeno, ali smatra se da je zaista papa na umu imao Dalmaciju, odnosno Hrvatsko kraljevstvo. Dakako, pismo Milesu Vecelinu, o tomu će također jedan izlagač s kojim imamo čast surađivati na tome radu, ali on je zapravo obavio taj posao, reći nešto više. Također, Vili Mapulski, dijela Roberta Giscarda, koji spominje da su Dubrovčani, Dalmatinci obogućili prijevoz normanskih četa u napadu na Dirahi, dakle u sklopu intervencije toga normanskog vojvode koji je žestoko nalegao na pozicije Bizanta na istočnoj obali Jadrana, doduše mnogo južnije od Dalmacije. I temeljem zapravo te informacije se onda u historiografiji iznijelo mišljenje o tomu da je Zvonimir sudjelovao, odnosno pomagao tom pregnuću normanskog vojvode u napadu na bizantske pozicije. Moje rezoniranje će ići drugim smjerom, da najvjerojatnije se ipak misli na druge Dalmatince, možda ipak nešto južnije, dakle ne da bi bio na stvari hrvatski vladar. Također tu je Orsovski evanđelistar koji spominjete laude u čast bizantskog cara i hrvatskog kralja. U historiografiji su neki zaključili da se odnosi na Zvonimira, vjerojatno se ipak čini da se odnosi na Petra Krešimira IV, ali recimo da ta činjenica upućuje na širenje utjecaja ili čak direktne vlasti hrvatskog vladara i na nova područja koja su nominalno pripadala Bizantskoj Dalmaciji. I sad dolazi ovaj kratki pregled izvora koji su ili bitno kasniji od Zvonimira vremena ili su prilično fantastični. Dakle, ljetopis popa Dukljanina je i kasniji i prilično fantastičan, ali relevantan je u vezi s tim pitanjem u kojoj mjeri je Zvonimir mogao biti povezan sa bilo kakvom idejom križarenja prije križarenja, recimo to tako. Iluminirana kronika o dijelima Ugra, dakle, pripada također kasnijemu vremenu i relevantna zbog tih odnosa koji se tiču, dakle, sa ovom zapadnom granicom, odnosa s Ugorskom, odnosa u ostalom i sa Njemačkim rimskim carstvom. Andrija Dandolo, njegova kronika iz 14. stoljeća, voli mnogo što izmisliti, recimo, to tako sve, dakako, u skladu s potrebama autora, ali svejedno, budući da je osobito ranija historiografija druge polovice 19. stoljeća, prve polovice 20. stoljeća, te podatke uzimala manje više zdravo za gotovo i uklapala u svoje narative, također onda posvetiti dužnu pozornost. Kao ostalom i taj odlomak ljetopisa, sad iz kojeg vremena teško je reći, 14. stoljeća ili kasnije, koji naglašava tu vezu između Zvonimira i Arpadovića. Dakle, i sami izvori ovdje dostupni doista su u tom smislu onda prilično nepoznani. Sad, te pregled temeljne historiografije, dakle, recimo da je ovo četvero autora koji su se najpodrobnije pozabavili ovom problematikom. Ja sam doduše sad za potrebe ovog izlaganja se ponajprije usmjerio na troje autora, dakle Šišić, Nada Klajić i Margitić. Margitić kao posljednji, recimo, te stare garde koji je mnoštvo novoga ponudio i vrlo je spretan jer onda donosi pregled prethodne historiografije pa dakako onda vam olakša traženje. Dakako, ima mnogo još autora, osobito u tom zborniku o kralju Zvonimiru, dakle sa skupa
radovi sa skupa iz 1989. koji je doduše objavljen tek 1997. Tako se inače objavljuju zbornici za skupova. Pričeka se dovoljno godina, a ne odmah. Ja to ne razumijem, onda se autor jednostavno stavlja pod silom pritisak. Pa možemo reći da je ovo skup povodom 25. godišnjice toga zbornika, inače koje je priredio profesor Gošin. Hvala profesor Gošin što ste tako dugo pričekali da autori... Dobro. Dakle, tek najosnovnije možete ovdje vidjeti, vrijeme brzo prolazi, ja ne bih htio duljiti odviše. U svakom slučaju, Šišić prema dostupnim izvorima, dakle svima onim izvorima koje sam naveo prije, je izveo taj konstrukt s ovim osnovnim tezama, s time da je on kompletno dakako odbacio bilo kakvu mogućnost, evo, da su papa i bizantski car pozvali Zvonimira na oslobođenje Svete zemlje, dakako to mu se činilo potpuno nemogućim s obzirom na to da je službeni poziv uputio tek papa Urban II. I to je fenomen ipak nešto kasnije od Zvonimirovoga vremena. Jasno, Nada Klajić, koja je u mnogo čemu unijela i pomalo pomutnju u dotadašnja historiografska mišljenja i vole mnogo toga sasjeći, iznijeti sasvim nove, inovativne teze, logično da je onda u svome tome kapitalnom dijelu, jednim dijelom duše, može se reći, nasljedovala ili prihvaćala ono što su rekli prethodnici, dakle ovo s križarenjem, kao što vidite, ali u nekim elementima onda zaista napregnula svoje vijuge i upotrijebila mnogo mašte. Čak je daleko u toj mašti otišla u jednom radu objavljenom iz 1986. godine, koji se bavio pitanjem, odnosno pobjedom, kako je ona naslovila, taj član reformske struje na tragu grgurovske reforme na istočnoj obali Jadrana. Dakle, iznijela jednu uistinu intrigantnu, gotovo kao da ste mogli zamisliti i neki dobar film srednjovjekovne tematike s tim u vezi, da onaj kralj kojega je zarobio Amiko, normanski grof, je zapravo bio Zvonimir, jer je pristao uz njemačkog kralja Henrika protiv pape, ali onda u zarobljeništu, Amiko bi onda postupio po nalogu Grgurovom, ali u zarobljeništu koje je potrajalo godinu i pol se smekšao, pristao uz papu, onda papa rekao: dobro sine Zvonimire, sve je sad u redu i sad ćemo te instalirati za kralja. Jako dobra teza, evo, dakle, članak će onda omogućiti zaista da se mnogo što na taj način iznova rasvijetli, odnosno da se stavi pozornost na sva ta različita mišljenja koja su do sada bila iznesena u historiografiji. I, kao što sam već rekao, Margetić, koji je također volio ulaziti u polemike sa svojim prethodnicima i sasvim na drukčiji način analizirati ono ili iznositi zaključke od dakle, prijašnjih historiografa, je u mnogo čemu onda bio inovativan, osobito da kako, što se tiče mojega istraživanja, ću pozornost posvetiti tim njegovim tezama koje se tiču toga nastojanja Bizanta da još zadrži svoje pozicije na istočnoj obali Jadrana. Jasno, ima još nešto, ja ću govoriti, još čitati ove te preliminarne postavke kao svojevrsne istraživačke smjernice. Ima još i nekih autora koje vrijedi ovako istaknuti sa određenom inovativnošću. Recimo u tom zborniku iz 1997. Mirko Marković je ponudio jedan prilično širok pogled, široka vizura u radu Hrvatska Zvonimirova doba u okviru povijesno-geografskih konstelacija Europe. Ako imate volje i vremena, pročitajte taj rad, on je zaista dobar primjer, recimo to tako,
ako ne želite baš biti sasvim zločesti pa reći da je povijesna fikcija, ali barem povijesne fabulacije. Ja bih preporučio da taj rad pogotovo pročitaju odgovorni, recimo osobe poput gradonačelnika Knina, jer na temelju toga članka se mogu dobiti jako dobri scenariji koji bi onda na tragu recimo javno-povijesnog diskursa možda mogli poslužiti za stvaranje određenih programa koji bi privukli turiste ili interesente ovamo da onda vide rekonstrukciju prošlosti koja je možda moguća, ali nije baš toliko vjerojatno, ali sve se može iskoristiti. Dakle, ako ste imali volje preletiti ove podatke tu, mislim da nisam baš našao da su do sada u historiografiji isticali to Zvonimirovo ime Demetrije kao mogućnost da dodatno upućuje na njegovu vezu s Ugrskom, odnosno s Arpadovićima. Počet ću u vezi sa njegovim dolaskom na vas u tome općem kontekstu i sa nekom tezom da je to mogao biti sve, dakle, plod svojstvenog dvostrukog prevrata u kojem su instrumentalizirani Normani, dakle, da je ipak inicijativa bila na strani istočne obale Jadrana. I što se tiče Grgurovoga pristanja uz Zvonimirove vladarske ambicije, čini mi se zaista da bi to ponajprije trebalo sagledavati u razbitavanju tog papinog sukoba s Henrikom. Naime, početkom 1076. Zaista je taj sukob poprimio ozbiljne razmjere i papi je bilo stalo naći što više pristaša. Zvonimiru je također trebala ta podrška, pa onda mislim to tako istraživati. A i sama Zvonimirova zavernica otkriva te elemente, to je već bilo zapaženo u historiografiji, recimo profesor Stipišić je u tom članku, u tom zborniku iz 97. također to iznio, da neki elementi sasvim zorno ukazuju na tu pogibelj biti papom u tome vremenu, dakle, ne samo doduše u tome vremenu, ali osobito u tom vremenu kada se s jedne strane sukobljavate sa malo većim silama, ali imate probleme u vlastitom gradu, s moćnom aristokracijom, pa recimo na samom kraju 1075. Papu je zarobio plemić Frangipani, jednostavno ga oteo tijekom, zapravo nakon mise u crkvi Santa Maria Maggiore, odveo prvo u svoju kulu, po svoju kuću, a tek su onda sutradan papu oslobodili stanovnici Rima. Dakle, čovjek se treba bojati i za vlastitu fizičku sigurnost, a to je ušlo onda i u samu zavjernicu u kojem se Zvonimir morao obvezati da će štititi fizičku sigurnost pape i svih prelata. Dakle, to je što se tiče mojih ideja i plana rada i nekih, evo, možemo reći, novih teza ili smjernica koje mislim iznijeti, kojima se mislim povesti dok pišem, nadam se, s dovoljno vremena na raspolaganju svoj rad. Hvala lijepa na pozornost. Dobar sam, 10.02, odlično. Čak sam i točan. Hvala lijepa, gospodine profesore Gračanin. Naime, ukoliko u ovom trenutku netko ima pitanja, a prorektor mi ukazuje da ima, evo, priđite. Da. U kojem smislu mislite, kako je uopće... Sad, što se toga tiče, dakle, kako su sami Rimljani još iznosili to, bi trebalo biti od naziva toga naroda, sad obično su historiografi svrstava među ilirske narode, ali to je, možemo reći, rimski konstrukt, Delmati, pa od tuda bi onda, dakle, ime Delmati postalo ime pokrajine, pa se malo proširilo, jer su Rimljani nazvali cijelu provinciju po njima, s obzirom da su oni bili najnepokorniji, a onda da kako od Dalmacije su... Nastavljam. A kako su Delmati dobili naziv? E pa sad, ne možemo sve znati. Mogu jako veterinar, neko od povjesničara zna. Aha!
Zna neko od povjesničara? E, onda ću ja reći ovako, ja sam se... A? Ali nadam se da je to zabilježio neki antički autor, inače ne priznajem ništa. 2003. pisao sam svoj tehnologijski projekt o proizvodnji janjetine s ekološkim proizvodom Hrvatske. I malo sam se onda morao početi baviti tradicionalnom proizvodnjom, odnosno uzgojem ovčarstva na ovim područjima. Pa prvi zanimljiv podatak povijesni sam našao da je recimo prije 200 godina na području Dalmacije bilo oko 1.100.000 grla ovaca i 70 i nešto tisuća grla koza, što je dvostruko više nego danas u cijeloj Hrvatskoj. Onda sam išao malo dalje i došao sam do Delmata, ali kako su dobili naziv Delmati? Ha? Staroilijska riječ Delma znači ovca. Dobro, to možda znači onda... ovčar, jel? Nisam stručnjak baš za taj ilirski jezik ili što li već, tako da onda... Ispričavam se što to nisam mogao kazati. Možda sam negdje pročitao, ali sam zaboravio. Ne mogu ni sve znati. Hvala li. Ima li još pit? Oprostite, samo... Interesira me da li postoje igdje arhiva od Kninske biskupije. Da li je poznato, da li negdje postoji sačuvano? Znači, vi ste naveli tu izvore, ali da... Da li... Nisam doduše specijalist, ne bavim se tim, ali ne. Znači, nema, uopće nije sačuvano? Nažalost, nisu nam čak sačuvani, ako imamo i kartulare pojedinih samostana, niti sve baš isprave kako treba, a kamoli onda u nekim situacijama da možemo očekivati da su sačuvani arhivi ili drugih samostana ili možda čak i biskupskih središta. Hvala lijepo. Hvala lijepo što ste mi omogućili da ispadnem popularniji od profesora Goštena, jer on nije dobio pitanja, a ja jesam. I odlično ste ispunili taj zadatak, ukoliko smijem primijetiti. Zahvaljujem još jednom profesoru Grašaninu na izlaganju, na zanimljivim idejama, a na posljedku evo i na odgovorima na nekoliko pitanja. Točno po rasporedu, svaka čast ljudi. Iz Zagreba također, međutim ovoga puta s odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu stiže nam dvoje sljedećih izlagača. Izvanredni profesor doktor znanosti Tomislav Galović i magistrica latinskoga i povijesti asistentica Maja Tabak Demo donose nam Zvonimir Kralj Hrvatski i Monasterium Regale Svetog Ivana Evanđelista u Biogradu. Prilog istraživanju odnosa kraljevske vlasti i monaško-redovničke zajednice Benediktinaca u drugoj polovici 11. stoljeća. Molim lijepo, pozdravite ih pljeskom. Zahvaljujem, poštovani gradonačelnice, župane, prorektore, ravnatelju knjižnice. Evo, srdačno vas pozdravljam. Drago mi je da smo se ovdje danas okupili u kraljevskom gradu Kninu i da možemo nešto ovo pridonijeti ovoj jednoj našoj temi. Magistrica Maja Tabak Demo i ja smo baš odlučili jednu ovako mikro temu uzeti, ali mislim da bi itekako bila zanimljiva i da nalazi mjesto u ovome programu. Što se tiče, i što je profesor Hrvoje Gračanin ovdje dobro istaknuo i profesor Ivo Golštan prije toga, neka naša okosnica zapravo je taj zbornik iz 1997. godine, objavljen, znači kao rezultat rada skupa iz 89. I kažem, nastojili smo baš u ovom našem današnjem izlaganju jednu paralelu povući, odnosno vidjeti zapravo jedno pitanje kakav je bio Petar Krešimir IV. I kako se nakon njega Zvonimir odnosio na baštinu Petra Krešimira IV. U kontekstu samostana kraljevskog, najznačajnijeg hrvatskog kraljevskog samostana, a to je samostan Svetog Ivana Evanđelista u Biogradu na moru, odnosno kasnije Sveti Kuzmi i Damjana na brdu Čokovcu kod Kona na otoku Pašman.
Muški benediktinski samostan Svetog Ivana Evanđelista u Biogradu formalno je osnovan u veljači 1060. godine. U fundacijskoj listini naziva se kraljevskim samostanom, odnosno Monasterium Regale. On je osnovan po naredbi i uz pomoć hrvatskog kralja Petra Krešimira IV. Te bio izuzet od gradske i biskupske vlasti i oslobođen od poreznih davanja. Nakon mletačkog razaranja Biograda 1125. godine redovnici sele na obližnji otok Pašman, te tamo na brdu Čokovcu uz crkvu Sveti Kuzme i Damjana nastavljaju svoj redovnički život. Kasnije se samostan Opatija zbog svog najvećeg i ujedno kraljevskog posjeda Rogova naziva Rogovski samostan ili Rogovska Opatija. Ovdje pred nama je fundacijska listina, doduše u kasnijem prijepisu tog samostana, a ovo je od Petra Krešimira IV. Isto zapravo ta, kako se zove, proširena verzija privilegija kralja Petra Krešimira IV. To su dakako u diplomatičkom pogledu sve naknadno prerađene, dorađene isprave i koje su kasnije mjesto našle i u samostanskom kartularu. Ovdje je nešto od arheoloških istraživanja što su u Biogradu provođena. Tu bi bio najvjerojatnije samostan i crkva, iako po nekim tumačenjima samostan Svetog Ivana bi bio ovo, a ovo se smatra da bio samostan zapravo ženski samostan Svetog Tome. Međutim, stvar će biti obrnuta po nekoliko drugih razloga, ali to sam već bio referirao u Biogradu, pa ovdje neću ponavljati. Što se tiče Rogova, ovo je ono što je ostalo od Rogova, crkva Svetog Mihovela, i ono što je ovako zanimljivo iz arheološke perspektive, georadarom što je snimljeno i što se moglo vidjeti, zidovi, znači vidljivi na površini, i ovo je neka ta rekonstrukcija tog dijela kraljevskog posjeda na Rogovu. To bi ovako bila jedna idealna rekonstrukcija. I neki put zna dolazi do tog nespretnog povezivanja da je samostan zapravo bio u Rogovu, što on nije bio. Znači, on je bio u Biogradu, kasnije na Čokovcu. Međutim, jedno pitanje je vamo zanimljivo, a to je glagoljaški karakter Rogovske Opatije. On je neupitan. Međutim, nedvojbeno smo u jednom drugom istraživanju utvrdili da biogradski samostan nije bio glagoljaški. S druge pak strane, problem je pitanje što je s njegovim redovnicima i što se zbiva s njima nakon prelaska na Pašman, gdje oni nakon određenog vremena prihvaćaju staroslavensko bogoslužje i glagoljičko pismo i postaje ono što se kod nas naziva benediktinci glagoljaši. Međutim, sve se to dešava, čini se, početkom 15. stoljeća ili najranije koncem 14. Više je razloga tomu. Prvo, za razdoblje prije toga nemamo nikakvih vijesti da bi oni glagoljali, to jest vršili staroslavensku službu Božju i koristili glagoljičko pismo, a i pisani spomenici u samostanu naprotiv svjedoče uporabu latiničkog pisma i latinskog jezika, a nikako se ne bi trebalo pomišljati da je u liturgiji bilo išta drugačije. U svemu tomu važno je reći da je vrijeme kralja Petra Krešimira IV. U društveno-političkom i uopće crkvenom kontekstu obilježeno reformskim težnjama papinske kurije te odlukama Lateranskog koncila iz 1059. godine. Te reformske težnje, sveukupno gledajući s obzirom na hrvatska područja, nisu bila priklonjena glagoljaštvu, to je staroslavenskom bogoslužju i glagoljici. Podsjetimo se kako je na Splitskom crkvenom nacionalnom saboru, koji je održan 59. 60. pod papinskim legatom Majnardom i splitskim nadbiskupom Ivanom, odlučeno da se Slaveni ne promiču u redove, svete redove, ako ne znaju latinski jezik. U konačnici je to rezultiralo nezadovoljstvom koje slikovito opisuje Toma Arhiđakon u svom dijelu Historia Salonitana, pripovješću o Vulfu i Cededi. Od njih dvojice prvi je bio zatočen, a drugi anatemiziran na crkvenom saboru održanom u Splitu 1063. godine pod papinskim legatom Ivanom. Po svemu sudeći, tada i staroslavensko bogoslužje bilo zabranjeno. No, u pogledu kralja Zvonimira tu dolazi do promjene, a najbolje tome svjedoči Bašćanska ploča. Naime, još prije samog nastupa Zvonimira na kraljevsko prijestolje, održan je 1075. godine u Splitu crkveni sabor na kojem je uz druge odredbe odlučeno da se iz zatvora oslobodi nekoć svećenik Vulfo.
Bez sumnje, tu je došlo do promjene paradigme prema glagoljaštvu i staroslavenskom bogoslužju. Na ovom mjestu vrijedi navesti mišljenje pokojnog biskupa Mile Bogovića u jednom od njegovih posljednjih radova pod naslovom Glagoljica i Čirilica plodovi su dviju odvojenih bizantskih misija među Slavenima. To je inače u Senjskom zborniku objavljeno. I Bogović piše ovako. Hrvatski su kraljevi izgleda nakon raskola zagovarali glagoljaše, jer su time lakše zadržavali svoje pravo na notad bizansko područje. Dobar je primjer kralja Zvonimira koji dolazi na Krk i potpomaže osnivanje benediktinskog samostana u Jurandvoru, o čemu nam govori Bašćanska ploča. Iako se za Potonje možemo složiti, ipak za ono razdoblje nakon 54. pa do 75. vrlo teško. No, također se teško možemo složiti s tumačenjem kako u vrijeme raskola, citiram Bogovića, dakle, nestaje u Hrvatskoj bizantski i svuda se uvodi rimski obred, bizantskih tragova će biti i poslije, tako piše Bogović. Kada su svi glagoljaši nakon raskola prihvatili rimski obred, olakšano je širenje glagoljice u cijelom hrvatskom prostoru gdje je taj obred već bio uveden. Međutim, nasuprot ovom, recentna istraživanja pokazuje da je na hrvatskom povijesnom prostoru od početka bio prisutan isključivo rimski obred. Međutim, važno je naglasiti da po svemu sudeći upravo u Zvonimirovo doba dolazi do promjena među glagoljašima i oni prihvaćaju benediktinsku regulu, a za razdoblje prije toga nemamo nikakvih naznaka ili pozitivnih signala. Glavni izvor za naše današnje zajedničko izlaganje je samostanska kopijalna knjiga, odnosno kartular Libellus Policorion iz 14. stoljeća, u historiografiji poznat kao Rogovski kartular, te zbirka pergamena koja se kao i kartular čuvaju u Državnom arhivu u Zadru. To je diplomatičko gradivo bilo predmetom brojnih istraživanja i različitih tumačenja, a poseban naglasak stavljamo na Zvonimirov odnos prema biogradskim benediktincima u pogledu zaštite, darovanja, potvrđivanja privilegija i pravno-posjedovne problematike. Ali na to i kako je memorija na ovoga kralja sačuvana u pisanoj baštini Rogovske opatije. Osim toga, ukazat ćemo i na neke jezične značajke tih zapisa, odnosno na njihove diplomatičke karakteristike. No, vrijedi se ovdje ukratko vratiti u prošlost i vidjeti kako je u hrvatskoj historiografiji u zborniku iz 80, odnosno u skupu iz 89. i zborniku iz 1997. prikazan ovaj odnos zapravo kralja Zvonimira i Rogovske opatije. Tu su znači znanstvenici različitim pristupima i interdisciplinarno prikazali Zvonimirovo doba. Tako, slijedom nekoliko članaka nalazimo na podatke koji se odnose na biogradski samostan i njegov kartular. U nekoliko radova oni su tek uzgredno spomenuti, ali također pripomažu boljem razumijevanju hrvatske povijesti u 11. stoljeću, pa tako i za promatrano istraživačko pitanje koje ovdje iznosimo. Dva pak rada izravno zadiru u diplomatičko-kronološku problematiku podataka u Libellus Policorion. Prvi je rad profesorice Mirjane Matijević-Sokol, Kralj Zvonimir u diplomatičkim izvorima, u kojem se kritički propituje sav diplomatički materijal vezan uz kralja Zvonimira. Konstatira se da su sve njegove isprave do nas došle u prijepisima i preradbama, od kojih su neki i očiti falsifikati. Profesorica navodi da je Libellus Policorion Zvonimirovo ime navodi u dvije formule datacije, te na nekoliko mjesta kao svjedok. Nije izražena sumnja u povijesnu autentičnost navedenih podataka. U istom zborniku Jakov Stipišić objavljuje zapaženu kronološku studiju pod nazivom Pitanje godine krunitbe kralja Zvonimira i dokazuje nedvojbeno da je ona izvršena 1076. godine. U dokaznom postupku Stipišić se koristi podacima iz Libellus Policorion gdje se navode papinske legati Gebizon i Fulkoin. U prvom slučaju radi se o ispravi biogradske biskupa Prestancija, vezano uz darovanje crkve Sveti Kuzme i Damjana de Monte na Čokovcu, a drugi je vezan uz izjavu biograđana koliko će davat maslina samostano i tako dalje. Profesor Stipišić te podatke koristi i ovako sumira.
apostolski legati Gebizon i Fulkoin, koji su došli sa zadatkom da obave krunidbeni čin i prisustvu u saboru u Solinu, odmah su nakon toga krenuli na put u Biograd, gdje su prisustvovali kao svjedoci pravnih čina navedenih, u navedenim ispravama sačuvanim u slavnom biogradskom kartularu. Posebno pak ističe činjenicu da je u ispravama upotrebljena godina po stilu inkarnacije i po firentinskom kalkulu i bizantska indikcija. Može se reći prema stoljetnoj praksi Hrvatske dvorske kancelarije. U to nema nikakve sumnje, pa ne može biti ni sumnje u to da je Zvonimiru u Zavirnicu iz 1076. godine zapravo pogreškom ubilježena 14. indikcija. Drugim riječima, ovom Stipišićevom analizom potvrđena je povijesna ili diplomatičko-kronološka autentičnost spomenutih navoda iz kartulara Libellus Policorion. Uz to, nastavljući neke druge radove iz ovog zbornika, istaknuo bi samo jedno zanimljivo mišljenje Nevena Budaka, koji piše o hrvatskim društvima u 11. stoljeću. Rad se djelomično naslanja na autorova istraživanja Libellus Policorion, objavljena 1990. godine. U glavnim je crtama iznesen društveni razvoj na području srednjovjekovne Hrvatske, Dalmacije, Slavonije i Istre. Autor napose ističe kako najveći veleposjed čisto hrvatske institucije, biogradskog samostana Svetog Ivana, ne poznaje instituciju ropstva. I ostali autori su, kažem, u ovom vrijednom zborniku Zvonimir dali svoje različite prinose i zanimljive poglede. A recentno, u kontekstu diplomatičkih izvora, vrijedi ovdje spomenuti i nedavno objavljenu publikaciju, prije svega mjesec dana, na kojoj svoje vremeno radio je naš profesor Jakov Stipišić, to je Regesta Pontificium Romanorum Dalmacija Croatia Pontificia, to je projekt Papst Turkunden des Frien und Hohen Mittelalters an der Akademie der Wissenschaften zu Göttingen pod uredništvom Valdemara Kenighausa i u kojoj se, dakako kralj Zvonimir, dobio zaslužno mjesto i pažnju. Poznato je kako su ovaj samostan Rogovsku opatiju darivali kraljevi i drugi velikaši crkveni uglednici. U kartularu Libellus Policorion spominje se i neimenovana kraljica, koja je od strane pojedinih istraživača identificirana sa ženom kralja Zvonimira. No, u literaturi se mogu naći tvrdnje da se tu radi o ženi kralja Petra Krešimira, a ne Zvonimirove. Datacija zapisa u kojoj se to spominje stavlja se poslije 1076. godine. Drugim riječima, to bi se onda trebalo odnositi upravo na kraljicu Jelenu Lijepu ili Lepu, ženu kralja Zvonimira. Međutim, drugi navodi iz samostanskog kartulara navode na nekoliko mjesta Regem Kresimirum ac Reginam. Dakle, to je žena Petra Krešimira IV. No, kakva je bila memorija na kralja Zvonimira u pisanoj baštini Rogovske opatije i kraljeva prema istoj, reći će nam kolegica Maja Tabak-Demo. Maja, izvoli. Evo, poštovani profesor i cijenjena publiko, nakon što nam je profesor Galović dao preglednu sliku političko-crkvenih okolnosti u vezi s Rogovskom opatijom, njezinim utemeljiteljem Petrom Krešimirom IV. Te njegovim nasljednikom kraljem Zvonimirom, moj je zadatak bio pobliže sagledati dokumente iz spomenutoga kartulara Libellus Policorion, u kojima se ime kralja Zvonimira na ovaj ili onaj način spominje. U prilog profesorovim konstatacijama o Zvonimirovu korektnom, ali ne odveć pristranom odnosu prema ovoj opatiji, govori i sama činjenica da od ukupno 133 kartularske isprave ili zapisa iz vremena od 11. do 14. stoljeća, svega njih 10 donosi ime kralja Zvonimira, koje se spominje 12 puta. Od tih 10 dokumenata, 4 su u formi kratkih unesaka ili noticija, a njih 6 ima oblik isprave. 7 ih se datira u 11., 2 u 12. te 1 u 13. stoljeće. U noticijama Zvonimira na dvama mjestima pronalazimo kao izravna svjedoka, u prvom slučaju na sudu, a potom prilikom samostanskog zadobivanja nekoga posjeda.
Potom dva puta njegovo ime poslužilo je kao referenca pri navođenju svjedoka. Tako, primjerice, svjedokom se navodi Ivan, za kojeg se onda kaže da je bio štitonoša kralja Zvonimira, odnosno na drugom mjestu Streza, ujak kralja Zvonimira. U jednoj je noticiji, pored spomena među svjedocima, dva puta naveden i kao dionik pravnoga čina, kad je opat Petar u sporu oko neke zemlje pobijedio na sudu protiv Bribirčanina Stresinje. Kaže se da je to bilo in presentia regis Svinimir, dakle u prisutnosti kralja Zvonimira, a da je isti taj sud bio zakazan volente et collaudante rege Svinimir uz Zvonimirov pristanak i odobrenje. Dakle, u četirima noticijama Zvonimirovo se ime našlo na šest mjesta. Što se pak isprava tiče, u trima je spomenutu formuli datacije, pa je tako nakon indikcije u ovom prvom primjeru i pape Grgura VII. Naveden Dmitar, odnosno u dva potonja slučaja, uz druge datacijske elemente, kaže se da je u to vrijeme kod Slavena kraljevao Zvonimir. Konačno, u preostalim trima ispravama njegovo se ime donosi u naraciji. Prvo da je nekom šestaku, zato što je ovaj crkvi svetih Kuzme i Damjana postavio krov. Zvonimir mu je darovao, odnosno dodijelio posjed Kakmu, a u preostalim dvijema spomenut je uz Petra Krešimira IV. Kao negdašnji hrvatski kralj. Obradivši dakle spomene Zvonimirova imena u kartularu Libellus Policorion, zaključujemo da prema toj građi je vidljivo da Zvonimir, za razliku od svojega predčasnika Petra Krešimira IV., ovomu samostanu nije ništa konkretno darovao. Valja istaknuti da je na svim mjestima Zvonimirovo ime popraćeno njegovom kraljevskom titulom, bilo u imenskom obliku rex, bilo u onom participskom regnante, što implicitno upućuje na zaključak da je, terminus post quem tih radnji svakako 1076. godina. U svim je slučajevima zapisano njegovo vladarsko ime, izuzev isprave kojom je biogradski biskup Prestancije, crkvu svetih Kuzme i Damjana, dodijelio samostanu svetog Ivana Evanđelista, gdje se u dataciji donosi njegovo kršćansko ime Demetrius, popraćeno titulom kralja Dalmacije i Hrvatske, pa se tako kaže tempore Demetrii Dalmacije ac Croatiae regis. Rekli bismo ponešto i o autentičnosti ovih zapisa. Primjerice, Nada Klajić u maniri svoje hiperkritičnosti najveći je broj ovih dokumenata pripisala diplomatičkim falsifikatima 14. stoljeća. Oni su dakako u kartular prepisani u 14. stoljeću i nedvojbeno su doživjeli stanovite izmjene, ali zasnovani su na vjerodostojnome povijesnom sloju. Iz diplomatičke perspektive spomenuti kratki unesci, odnosno noticije u kartularu, govore u prilog autentičnosti tih zapisa nastalih u okvirima kategorije Liber Traditionum, knjige predaja, odnosno samostanskih memorialnih zapisa u 12. stoljeću. Tada su, naime, uslijed renesanse rimskoga prava, intenzivnog rasta pisane kulture, te moći koju pisana riječ počinje uživati, nastali na temeljima usmene predaje i izjava živućih svjedoka. Kao takvi, u budućnosti su, štiteći od zaborava samostanska prava, dakle u ulozi protekcijo, poslužili i kao svjedočanstvo, odnosno spomen, rekordacijo usmenih i nedokumentiranih pravnih čina posljednje četvrtine 11. stoljeća. U našemu slučaju ti su zapisi poslužili i kao predložci čiji će prijepisi u 14. stoljeću pronaći svoje mjesto na pergamenskim stranicama Rogovskog kartulara. Ti su dakle kratki zapisi predstavljali oslonac usmeno-pravnoj tradiciji, odnosno spojnicu u razvojnome luku od usmene tradicije ka pisanim crkvenim spomenicima.
Od skromnih 12 spomena Zvonimirova imena u Polikorionu, ono je u 5 slučajeva zapisano kao deklinabile, 4 puta kao indeklinabile, a 3 mjesta, s obzirom na to da se radi o oblicima u nominativu, nije moguće svrstati ni u jednu od tih dviju skupina. Premda se na području filologije pojavu indeklinabilija imena u konstrukciji apsolutni ablativ znalo uzimati kao pogrešku i tražiti u tome manjkavost izvornosti, jer su se navodno u zadane konstrukcijske obrasce samo upisivala imena u nominativu, mi se s time ipak ne bismo složili, nego upravo suprotno smatramo kako svi ovi nedeklinirani oblici Zvonimirova imena ne govore ništa protiv ranijega postanka zapisa, što više govore mu u prilog. Naime, jedna je od osobitosti srednjovjekovne latinštine, napose one starijega sloja, pojava antroponima i toponima kao nomina indeklinabilija. Osim toga, u prilog diplomatičkoj autentičnosti kartularskih zapisa te njegovu legitimnom uvrštavanju u najstariji sloj kartulara, govori i znatan broj vulgarizama s latinskim prefiksima ili sufiksima, za koje je poznato da su u naš latinitet ušli vrlo rano. Evo, neki su od njih Jupanus, Postjupus, Castellanus, Tepico, Alodium i slično. A osim toga, te nas posuđenice upućuju i na pretpostavku da je sastavljačem ovih zapisa mogao biti neki domaći redovnik latinske naobrazbe. Sagledamo li ovaj korpus od 10 dokumenata koji donose Zvonimirovo ime holistički, možemo reći da se spomenuti kratki zapisi, odnosno noticije, i u pogledu diplomatike i jezičnog izraza odlikuju visokom jednostavnošću, sadržavajući tako uglavnom podatke in medias res, kratke zapise o pravnome činu i svjedoke, sve to u objektivnoj formi, što znači da auktora navode u trećem licu jednine. Glede pak šest dokumenata u formi isprava, uočeno je da se u svima uglavnom uredno slijedi diplomatička struktura, ne sadrži da kako svaka od njih sve poddijelove protokola, korpusa i eshatokola, niti je ustaljen njihov slijed, no u diplomatici je to po svema uobičajeno. Latinski jezik kojim su pisane obiluje srednjovjekovnim morfološkim, sintaktičkim, leksičkim i grafijskim osobitostima. Valja spomenuti da je među ovih 6 isprava jezično, stilski, ali i strukturalno diplomatički najdotjeranija isprava ugarsko-hrvatskog kralja Andrije II. Iz 1210. godine. I na posljedku, kategorija liber traditionum, kojoj nedvojbeno možemo pripisati spomenute noticije, odgovara upravo tradiciji zapadnoeuropskih kartulara, što posvjedočuje da je i naš hrvatski povijesni prostor srednjega vijeka bio dionikom važnih kulturnih tekovina europskog latinskog svijeta, a da je na razmeđu zapadnoeuropske kulture i civilizacije s jedne i Bizantskog carstva s druge strane poprimio svoju dobro poznatu tropismenu i trojezičnu kulturnu dimenziju. Neka mi bude dopušteno upotrijebiti riječi nedavno preminulog uglednog akademika Eduarda Hercigonje. Hvala lijepo. Evo, ja ću zahvaliti profesoru i asistentici na nadasve zanimljivom i lako pratljivom ovom predavanju. Pretpostavljam da bi netko mogao imati neko pitanje. Evo, bila sam u pravu, vaš kolega profesor će to učiniti. Sačekajte, molim vas, evo, samo mikrofon i izvolite. Odati, da, kako smo sinoć u malo većem društvu bili na večeri, onda je Maja zamolila da ne smijem ništa pitati nju, ali neću niti nju pitati, jer mislim da je pitanje to ipak za profesora Tomislava Galovića, koji je
ispričavam se što sad ovo umećem, na čas sam bio izašao da uzmem vodu, pa se možda to je bilo spomenulo, a ja nisam to mogao čuti, u svom uvodnom dijelu, na samom početku rekao da će se u ovom izlaganju pozabaviti i pitanjem Zvonimirova odnosa prema svomu prečasniku, Petru Krešimiru IV. Na posljedku nismo to čuli. Što se onda može zaključiti? Kakav je bio odnos Zvonimira prema Petru Krešimiru IV. I njegovoj zadužbini? Evo, zahvaljujem na pitanju. Znači, odgovor smo zapravo dali u ovom, u pogledu Rogovske Opatije, znači da je zapravo Zvonimir išao svojim putem. Svojim putem. I on ovo sve što je u pogledu, znači ako je Rogovska Opatija, odnosno samostan Svetog Ivana je direktno Monasterium Regale, to nije običan samostan. Znači, međutim, ne vidimo tu nikakvu veliku blagonaklonost kralja Zvonimira prema instituciji, u ovom slučaju ovom samostanu, Monasterium Regale, koji je utemeljio da je on nešto imao poseban odnos, da je posebno nekako nastavljao tu tradiciju, odnosno taj samostan unaprijeđivati, već suprotno, znači samo je potvrđivao ono minimalno što je trebalo i ništa više od toga. I ako smijem još dometnuti, što bi se eventualno moglo zaključiti temeljem toga? A to je znači da je Zvonimir išao svojim putem. Dobro, svojim putem. Mislim, to sam rekao jer to sasvim je na tragu teze kojom bih ja išao, da je Zvonimir stajao iza prevrata u kojem je Petar Krešimir. To ja nisam dodirio taj dio. Da, okay. Taj dio ne, ali kažem, kako ne? Ima neki signal. Da, da, ima signal. Baš da. Da. Da, drago mi je. Evo još ima da vidimo. Ali jedno pitanje za Maju, ne sad za mene sve ovdje. Možete se vratiti. Samo kratko, mene interesira kako je Biograd imao ime u to doba? Pardon? Kako? Biograd. Kako je imao ime u to doba? Biograd. Da. Biograd, Belgradum. Znači imamo nekoliko, u nekoliko naziva, znači da je Biograd, Belgradensis i tako dalje. Znači u tom pogledu, znači mi imamo, kasnije se on zove Zara Vekija, odnosno Aristarza. Zato vas i pitam. To je drugo, to je kasniji naziv. To nije ovoga... Nije za ovo razdoblje o kojem mi govorimo, ne. To je znači ono nakon seljenja, ali to je druga priča. Evo samo ako mogu, zahvalila bi profesoru Gračaninu što je otkrio pred svima naš plan da ćemo o mojoj temi pričati na putu do Zagreba. Da kako profesor, ako imate i neko pitanje za mene, evo rado ću poslušati. Dobro, ipak do Zagreba onda. Hvala. Zahvaljujem još jednom profesoru Galoviću i asistentici Tabak Demo na, kao što rekoh, zanimljivom predavanju. I evo, na kraju smo dobili još jednu potvrdu o tome koliko srednji vijek i povijest srednjega vijeka i nerazjašnjenost do kraja srednjega vijeka golica maštu kako znanstvenicima, tako i običnim pučanima, nazovimo ih tako. Idemo dalje prema rasporedu. Sve još uvijek pod... jer sam ja niska. Dobar dan svima. Zahvaljujem na ovoj odličnoj prigodi organizatorima ovog skupa da su me pozvali, da su me našli i da imam odličnu prigodu pokazati svoja istraživanja u Vatikanskom tajnom arhivu, u Vatikanskoj apostolskoj biblioteci i u arhivu, povijesnom arhivu Kongregacije za nauk vjere, odnosno širenje vjere, propaganda fide, u kojima se čuvaju dokumenti koje smo danas već nekoliko puta spominjali, u kojima se priča i o našem kralju Zvonimiru. Zahvaljujem dakle organizatoru, profesoru Šimiću koji me je pozvao i svima vama koji ćete odslušati sve o čemu vam ja danas želim pričati.
Dakle, po naslovu ste već shvatili da će moja istraživanja, da su moja istraživanja u velikim rimskim arhivskim, odnosno bibliotekarskim ustanovama i da će ove tri ustanove biti i ustanove u kojima će najveći dio mog predavanja, izlaganja biti koncentriran. Prva ustanova o kojoj ću pričati, a koja sadrži, koja čuva neke od isprava, je Apostolska Vatikanska biblioteka, koja je nastala 1450. godina po volji pape Nikole V. Papa Nikola V. je i Hrvatima izrazito poznat i važan, jer je upravo u njegovo vrijeme nastala i naša središnja ustanova u Rimu, naša dakle, crkva Svetog Jeronima i bratovština sa hospicijem koji je tih 50. godina 15. stoljeća trebao prikupljati, odnosno dati dobrodošlicu i stanovanje hodočasnicima u Rimu koji su 1450. godine došli na jubilarnu godinu. U svakom slučaju, biblioteka, Vatikanska apostolska biblioteka je ovo. Ovo je ulaz. Samo mogu li to pokazati? Ulaz u Vatikansku biblioteku je upravo ovo, a ovo je kortile u koji ulazite kad dolazite prema Vatikanskoj biblioteci na desno i prema Vatikanskom arhivu na lijevo. To su dakle dvije odvojene institucije i oduvijek su dvije odvojene institucije. Ovo naglašavam zato što će u jednom trenutku mog izlaganja biti riječ i o jednoj zanimljivoj pogrešci priređivača kodeksa diplomatikusa. Dakle, u apostolskoj biblioteci se čuvaju dva kodeksa. Jedan je rukopisni kodeks Vatikano Latino 3833 i na stranicama 91-92 je zabilježeno ono što nas zanima. Cijeli kodeks je kodeks kardinala rimske bazilike Svetog Lovre in Damaso, također vrlo važna i za hrvatske hodočasnike u Rimu, jer je ona i župna crkva našim hodočasnicima. Deus dedit je kardinal te crkve, a suvremenik je upravo našem Zvonimiru i osobi koja je u tom trenutku papa Viktor III. A prije nego što je izabran za papu je bio opat Montekasinske opatije. Dakle, vrhunac uopće kulture, benediktinske pismenosti na istočnoj, dakle, odnosno na zapadnoj obali, dakle Tirenskoj obali, malo ispod Napulja, ali sa velikim utjecajem i na Jadransku obalu. Deus dedit je ovdje u ovom kodeksu Vatikanske apostolske biblioteke prikazan u još jednom kodeksu iz 11. stoljeća i ovdje ga vidimo kako prima poklon knjige. Deus deditov kodeks Collectio Canonum iz ovog vremena nije jedini važna zbirka kanona, dakle kanonskog prava, jer u to vrijeme 11. stoljeća, osim ovog koji je također dakle suvremeni 11. stoljeća, postoje još barem tri izrazito važna kanonska pravnika koji imaju velik utjecaj na sve što se događa i u papinskoj kuriji, odnosno papinskoj kancelariji, jer oni sa tim zakonima naravno utječu i na formiranje kancelarije i dokumenata koji iz apostolske kancelarije izlaze. Ovaj rukopis, nažalost, nije upravo iz ovog vremena 11. stoljeća, nego je prijepis iz 14. i to je u ovom trenutku jedino što Vatikanska biblioteka posjeduje kao zbirku dokumenata iz ovog kodeksa. Međutim, ovaj je kodeks poslužio kao predložak nečem što je nama beskrajno dragocjeno, a to je
Codex Vaticanus Latinus 8486 koji na stranici 11 recto kaže da je ovaj Liber Censum Rimske crkve nastao, dakle sačinio ga, kompilirao ga je gospodin koji se zove Cencius Savelli iz bogate rimske obitelji Savelli koji je svoje posjede imao, ako danas gledate Rim, pored otoka Rima, na rijeci Tiberu je jedini otok, dakle pored tog otoka, pored jednog malog teatra koji se zove Teatro Marcelli, a s druge strane je cijeli Kapitoli i bazilika, Franjevačka bazilika Santa Maria in Araceli, što je, dakle, Franjevačka bazilika u kojoj ima nekoliko nadgrobnih sarkofaga, dakle, sarkofaga sa nadgrobnim natpisima upravo ove obitelji. Oni su u 11. stoljeću upravo beskreno veliki posjednici, a Cencius je 1080. godina već izrazito važna, utjecajna osoba u rimskoj kuriji. On je u to vrijeme već nešto što se zove predstojnik apostolske komore. Apostolska komora je institucija koja vodi sve financijske poslove za papu. U trenutku kada kompilira ovaj kodeks, Cencio je voditelj apostolske komore, a svoju je funkciju naslijedio od još jednog vrlo važnog apostolskog komornika, dakle predstojnika apostolske komore, koji je kardinal Bozone i biograf je pape Aleksandra III. Koji je opet Hrvatima dosta važan jer je on zabilježio i dolazak pape Aleksandra III. U Zadar. Dakle, govorimo o vrlo važnim vremenima, važnim u osobama koji u apostolskoj komori imaju izrazito važnu ulogu. Samo da vam pokažem, dakle, Cencio Camerario, odnosno Cencio Savelli, je, dakle, ovo je neki brzi cursus honorum ovog važnog lika iz apostolske, iz rimske kurije. Dakle, 1192. godine je kompilirao taj Liber Censum, 1193. je izabran, odnosno kreiran kardinalom, a u jesen 1194. imenovan predstavnikom apostolske kancelarije. To je još jedna vrlo važna ustanova u okviru rimske kurije koja nadgleda pisanje i odašiljanje, ali i primanje dokumenata u apostolsku kuriju. Dakle, sve što dolazi i odlazi u kuriju, prolazi kroz njegove ruke. Dakle, sve što je napravio, što je zabilježio, je prošlo pored njegovih očiju, pored njegovih ruku i zasigurno nije ništa loše radio. Naime, kao što smo ovdje na ovoj prethodnoj, gore crvenim, piše da je, dakle, to je njegov posao, da je počeo 1192. godine i da je to nastalo u vrijeme pape Klementa III. Ovdje je nama jako važno činjenica da Cencio piše, kaže, da je dokumente, pa dakle i našu zavjernicu kralja Zvonimira, prepisao iz dokumenata originalnih koji su se te 1192. kada on kompilira svoj kodeks, čuvali u apostolskoj palači u Lateranu, jer u to vrijeme još uvijek pretežito pape rezidiraju u Lateranskoj palači, a ne u palači u Vatikanu gdje je danas sjedište svih papa. Ovo su detalji koji su nama važni, dakle i o obvezi da će davati tribut od 200 zlatnih bizantskih novčića, ali i sve ostale stvari koje je kao kralj svojim
ljudima koji su ga došli po papinom nalogu okruniti za kralja u Solinu, je dakle dao obvezu da će i između ostalog i samostan Svetog Grgura u Vrani također ostaviti u svim onima koji će kao papinski legati dolaziti u Dalmaciju, što je eto recimo jedna prva rezidencija papinskih predstavnika u Dalmaciji. Collectio Canonum je objavljivana više puta, dakle ona nije nepoznata i tiskom. Dakle, ako netko nikad nije mogao doći do Vatikanske biblioteke i vidjeti original, mogao je to vidjeti kroz objavljene radove. To je između ostalog, prije svega, već 1590. godina, Cesare Baronio, koji je autor kompilacije Annales Ecclesiastici u 12 svezaka. On je 1596. godine postao kardinalom, a odmah zatim i bibliotekarom apostolske biblioteke. U 11. svesku njegovih anala eklezijastika su zabilježeni upravo opet ovi dijelovi iz Zavjernice. Osim njega, i naši autori koji rade u 19. a onda i 20. stoljeću na sastavljanju dokumenata naših kodeksa diplomatikusa, Daniele Ferlati je također imao izrazitu zgodnu zgodu da prije nego što je Vatikanska biblioteka, ali i arhiv 1880. godine otvoren za sve istraživače, on je dakle već u 18. stoljeću imao čast da uživo pogleda dokumente koje su ga zanimale. Osim njega, dokumente u originalima su mogli gledati i njegovi suradnici, a o tome ću na kraju. I dakle, u 19. stoljeću, 1869. godine, još jedna objavljena Collectio Canonum, koju je također jedan od apostolskih bibliotekara, apostolske biblioteke, mogao objaviti, pa su i naši kompilatori također mogli vidjeti i u objavljenoj verziji. Ovo je druga ustanova u koju ulazimo, a to je Vatikanski apostolski arhiv. Ovo su doista najnovije fotografije, jer sam se ja upravo vratila iz Rima. Vatikanski arhiv, kao što sam rekla, se nalazi na lijevoj strani ovog velikog kortila. Ovo je ulaz i sala za indekse. U Vatikanskom tajnom arhivu do prije dvije godine, a sad je apostolski arhiv po odluci pape Franje, čuva se nekoliko kodeksa. Prije svega je to, i tu to naglašavam, je registar, Vatikanski registar broj 2. On, dakle, se čuva u Vatikanskom arhivu, a ne u Vatikanskoj biblioteci, kao što je 1960. godina zapisano u kodeksu diplomatikusu broj 1. Tu su u tom svesku zapisana, dakle, to nisu registri, nego su doista integralne verzije dokumenata, se čuvaju, odnosno zapisana su tri dokumenta iz vremena Grgura VII., od kojih je najstariji nalog Dubrovčanima da oslobode svog biskupa Vitala, zatim pismo zahumskom vladaru Mihajlu o sporu Dubrovčana i Splićana i ono što je doista, gdje se i spominje Zvonimirovo ime, je iz tog registra broj 2 na stranici 174 verso iz 79. godine, opomena vitezu Vecelinu da ne napada kralja Zvonimira. I to su dokumenti iz kodeksa diplomatikusa objavljeni. Međutim, manje je poznato, mislim da je osim mene koja sam to zapisala prije 20 godina, je gotovo nepoznato da se Zavjernica kralja Zvonimira čuva i u Vatikanskom apostolskom, odnosno tajnom arhivu u čak dva sveska. Jedan je Armadio 30,
5, svezak 18 na ovim stranicama, a drugi je Armadio, Michelane Armadio 15, svezak broj 1. Imam i slikice ovih dokumenta. Ovaj drugi svezak Armadio 15.1 je zanimljiv jer je nastajao tokom više stoljeća, recimo, jer je u njemu zapisana u prijepisu i oporuka kraljice, bosanske kraljice Katarine. Ona se nigdje drugdje, barem u Rimu, još nije pronašla osim u ovom svesku. Dakle, ovo je broj sveska 30, Armadio 35, broj 18, i to su stranice koje se odnose upravo na zavjernicu. I ovo nam je, evo, dakle, tekst ex sidono, dakle, umjesto sinodo, i tako dalje, i tako dalje. I opet potvrda, zapisana crvenim slovcima, da je ovo, dakle, zavjernica kojom Dmitar Zvonimir se obvezuje na plaćanje censusa, odnosno tributa od 200 bizantinskih zlatnika, i tako dalje, i tako dalje. Ovo je tekst tog kojeg sam doista, dakle, napravila jednu dobro čitanje, pa je pročišćeno od svih starijih ili mlađih kompilacijskih pogrešaka. Evo još malo detalja. I ovo su slikice iz ovog drugog kodeksa, Armadio 15 broj 1. Također, dakle, ovo je 13. stoljeće, a onaj prethodni broj 18 je zasigurno do 1279. godine. Dakle, sve što je napravljeno, napisano, zadnji dokument koji je tamo napravljen, zapisan je iz 1279. godine. Ovdje, kao što rekoh, je zapisana i oporuka kraljice Katarine, i tu vidite naravno i drugačije rukopise. Ovo je naravno 14. stoljeće. I evo nas u zadnjem arhivu, povijesni arhiv Kongregacije za širenje vjere. Ovo je, dakle, kolegij Urbanianum koji ove godine slavi svojih 400 godina od osnutka, i tu je smješten učilište, a ovo je i ulaz u arhiv. A zašto vam pokazujem ovo? Zato što sam u tom arhivu prije nekoliko godina, meni je bilo otkriće, ne znam da li je netko drugi isto tako to našao, međutim, u kodeksu koji je 1755. do 60. ne sjećam se više koje godine, na stranicama od 28 do 37 verso, recto, zapisano, evo, ovo je, dakle, rukopis tog 17. stoljeća, kancelarije kardinala koji je predstojnik Kongregacije za širenje vjere, ovo. Naravno da mi je pažnju zaustavilo ova, samo malo. I naravno da sam pošla to malo bolje pročitati. 1307, 1391, 96. Dakle, početni dokument je iz vremena Zvonimirova, a onda su naravno sve ostale potvrdnice ovog dokumenta. Zašto sve to? Zato što, evo, to je rukopis kojem je prethodila ova prva stranica. Rukopis je prekrasan i dolazi, sad ću vam to pokazati do kraja, dolazi iz splitske nadbiskupske kancelarije.
Petar Bogetić je kanonik kancelar Splitske katedrale, Splitskog katedralnog kaptola, koji u ovom dokumentu zapisuje sve što je trebalo reći, odnosno poslati kongregaciji 1752. godine. Naravno, sad ću vam jako skratiti ovu priču. Kanonici, a ovdje je njihov popis, su se sastali kako bi prodiskutirali u svom kanoničkom zboru nezgodnu situaciju da u Livnu žele osnovati biskupiju, žele osnovati ne znam šta, i njima je to poprilično neugodna situacija, jer kanonici Splitskog kaptola od tih župa ubiru naravno novac i od toga dobro žive, koliko se dobro može živjeti u srednjem 18. stoljeća. Dakle, to je njihov zaključak. Nadbiskup Pacific Bica, koji je cijelo skoro svoj mladalački život, ali i vrijeme biskupovanja u Rabu, a onda i nadbiskupskog mandata u Splitu, aktivni suradnik Danielu Farlatiju na izradi, na kompiliranju dokumenata za Illyricum Sacrum, je kao nadbiskup otišao sa ovim dokumentom u Rim, u kongregaciji objasnio zašto je taj posao napravljen. Međutim, zbog svog zdravlja, koje je već u tom trenutku dosta narušeno, je morao otići, i to je zabilježeno na dokumentu ovdje malo ranije. Evo ga tu, na ovoj lijevoj strani je zabilježeno da je posao nije obavljen, jer je nadbiskup Bica morao otići. Dakle, evo, jedan brzi pregled dokumenata koji su vezani uz našeg Zvonimira, a nalaze se u tri izrazito važne institucije, dakle, i iz suvremenog vremena, a onda i iz sredine 18. stoljeća, kada u 18. stoljeću vi imate izrazito važnu, gotovo misionarsku ulogu nadbiskupa ili biskupa koji za Illyricum Sacrum rade vrlo važne stvari. A mi smo danas beskrajno ponosni na sve što je Daniele Farlati objavio i sakupio u radu, dakle, ovom monumentalnom dijelu Illyricum Sacrum. Eto, ja bih svoje izlaganje završila ovim dokumentom. Dakle, jedan prekrasan rukopis 18. stoljeća iz Splitske kancelarije. Dakle, ovaj dokument vrlo živo, upravo u nekim situacijama koje prepričava, ukazuje na to da je i ovaj dokument koji je odaslan u 18. stoljeću u kongregaciju nastao prema jednoj drugoj kopiji iz 16. stoljeća koju je za kanonički zbor u Splitu dao napraviti nadbiskup Ponconi. To je dokument. Ovo je ta isprava koju su prepisali kanonici, odnosno njen kancelar. Ovo su kanonici koji u to 1752. godine raspravljaju u ovoj priči. Eto, to je to. Hvala vam puno. Hvala vama, profesorice Neralić, na ovom iznimno ugodnome predavanju za početak, a da je bilo zanimljivo, doista jest u ovom trenutku, molim vas, ukoliko netko ima pitanja, da se prvo obrati tehnici.
Vi ste istraživali u Vatikanskim arhivima kralja Zvonimira. Da li ste paralelno istraživali Kninsku biskupiju, Kninskog biskupa, i da li, naveli ste tu da je kralj Zvonimir imao novčana davanja prema Vatikanu, kakva su novčana davanja imao Kninski biskup, odnosno Kninska biskupija? I ako mi još jednu stvar možete reći, spomenuli ste formiranje Livanjske biskupije, koje godine je ona osnovana? Hvala. Dakle, o Livanjskoj biskupiji, nažalost, vam ne mogu odgovoriti, to nažalost nije moja tema. Ja sam srednjovjekovac, uglavnom. Ja sam, dakle, u Vatikanskom tajnom arhivu, odnosno apostolskom od prije nekoliko godina, jedno 33 godine svakodnevno listala Vatikanske registre. To su registri, dakle, ne samo Vatikanske, dakle, Lateranske, sve što se odnosi na srednjovjekovno razdoblje. To vam je otprilike jedno 3.500 kodeksa. Svaki od tih kodeksa ima po 200, 300, 400, 500 listova. Na svakoj od tih listova nisu zabilježeni samo oni koji se odnose na Hrvatsku, nego iz svih zemalja koji se obraćaju papi. A to znači da vi na jednoj stranici ili u jednom kodeksu možete prelistati, a ne naći ništa. Dakle, u cijelom kodeksu možete ne naći ništa. Ono što se odnosi na Knin, dakle, ja sam mogu reći, zabilježila sve, dakle, za 15. stoljeće. Što je za 15. stoljeće zabilježeno? Dakle, bilo da se odnosi na imenovanja biskupa ili odricanja od časti. Na kanoničke, na sve crkvene nadarbine i na njihove i davanja u novcu. Ili tako. Uglavnom, ono što je ostalo, kninski biskupi vrlo malo daju papinskoj kuriji. To ne znači da oni nemaju prihoda, ali njihovi prihodi na temelju kojih se formira porez koji odlazi u papinsku kuriju je uglavnom, dakle, 1/3. Ako su prihodi 100 zlatnika, papinskoj kuriji je obavezan dati 33,13%. 1/3, dakle, za biskupa. A ako je kanonik, odnosno rektor, odnosno župnik neke crkve na području Kninske biskupije, on daje, ako je obavezan dati nekakav porez, najmanju količinu novca, to vam je, njihov prihodi su nikad više od 24 zlatna florena. Dakle, ako je 24, on uopće ne mora dati nikakav porez papi, za razliku od mnogih drugih. U ovo isto vrijeme, 15. stoljeća, zagrebački biskup, koji nije beskrajno bogat, ima prihod od 1000. Dakle, razlike su otprilike tako. Ako pričamo o opatijama u 15. stoljeću, pogotovo kad imate i komendatarne opate, naše najbogatije opatije su one u Trogiru još uvijek. Zadarski Sveti Krševan je još uvijek u 15. stoljeću prilično bogat. Splitski teško, ali oni vam ne dobivaju, nemaju veći prihod od 500 zlatnih florena. To je ono što zabilježi apostolska komora. A to znači isto tako da netko tko iz Dalmacije pod turskom opasnošću uvijek može reći mi smo u strašnoj situaciji jer nam Turci prijete, nemamo prihode. U 16. stoljeću imate jako često i šibenske župnike ili biskupe koji se svako malo žale na to da su, da pače, recimo imam čak i jedan predivan dokument u kojem kaže da kanonici nemaju za cipele već, Bog te pita koliko dugo vremena, ali i da i za prehranu troše jako malo i da malte ne jedu jedan put tjedno jer su im prihodi otišli. I takve dokumente ćete naći tamo.
Hvala lipa. Svi su se oni žalili da nemaju, ali niko nikad od Vatikana nije bio oslobođen nikakvog davanja. Uvijek su morali dati. Da. Hvala. Hvala vama. Ma, zapravo zanima me u ovim kasnijim prijepisima i kopijama Zvonimirove zavjernice, u kakvom je ona obliku prepisana? Da li se uz nju nalazi i ona donacija Vrane ili je samo zavjernica? Sve. Znači uvijek cijela je jedno, da, mm-hmm. to je uvijek jedno te isto mm-hmm. što proizlazi iz ove kopije jedne, jer to su mm-hmm. posve sigurno to su dva ili čak tri dokumenta, ne jedni, znači se, nije se nigdje ona razdvajala. Da, to su sve vatikanski mm. zapravo, odnosno prijepise kurije. Cencio Camerario, kada cencije, je napravio... Cencije, valjda, mi više nekako upotrebljavamo termin cencije. Meni je da, talijanski, njegov talijansko ime, on je Cencio Savelli, je, kad je zabilježio je ono što je od Zvonimiru u tom trenutku imao na jednom mjestu. Da li je njemu te 1192. godine to bio jedan dokument. To je očito da je nešto... To mi možemo spekulirati do sutra. To su bilo više dokumenta, jer u Splitu je zabilježeno da je postojala donacija za Vranu i ona ima takav oblik, ali ona je ugurana u tekst zavjernice upravo zato da uđe u Liber Censuum, jer je to knjiga bi taj prihoda, novac, da. A oni su dobili Vranu i sve ostalo. Evo, tek toliko bilo bi vrlo važno izdati zapravo test. On je na ovoj slikici jasno, u sva četiri kodeksa koje sam pokazala, vidjela, su oni. Dakle, u kontinuitetu nema čak niti ne znam, crvenog. Dakle, u registrima iz 11. stoljeća i 12. Ali njega nema u registrima, to nije izašlo iz papine kancelarije. To je nama važno zbog ove datacije. To nije dokument koji je nastao u papinoj kancelariji. Zato da je, onda bi se nalazio u registrima, to je jedno. A drugo što sam isto htjela napomenuti, kad je bilo pitanje Dalmacije, ali nema nam sada kolege Šimprage, da mu kažemo, zanimljivo je da je u predtekstu knezu Vecelinu, ili u dokumentu zapravo Vecelinu, kaže nemoj mi onoga kojega si u Dalmaciji postavio za kralja. E sada, Bizanskoj Dalmaciji ili kojoj Dalmaciji, mislim da bi bilo vrijeme da evo na ovom skupu više manje ponavljamo neke iste stvari, malo simo, malo tamo, ali dobro je da se to otvorilo, da zapravo krenemo i tim putem, kolega Gračanin, je li tako? Što taj zapravo termin Dalmacija, stalno se govori Bizanska Dalmacija, Hrvatska, ovo ono, dvostrukina, ali on tamo lijepo, pape su znali točno šta on po to misli. Za njih je Hrvatska Dalmacija jer je ona to bila i prije. Evo, tek toliko, hvala, a ovo bi bilo dobro iznijeti sve te varijante ovog vrlo važnog dokumenta, jer prije nije bilo lako dospjeti do Vatikana, nije ni danas. To može se zapravo donijeti jedan Da, ja sam sad sve četiri varijante teksta. Jer ima isto odradila. Tako i u onom kolekciji Britanika. I tamo se, ali to nije u Vatikanu, to je u Londonu, tamo se isto spominje na više mjesta, nema kolege ovdje, spominje se na više mjesta Demetrije koji je gdje je pogrešno pročitano, pa su istoga ime dobro, nego uz njega pridjev, atribut, pa ga se počelo na razne načine tumačiti, ali hvala Bogu, jasno je po paleografiji da je to pogrešan navod. Evo, hvala toliko. Hvala. Hvala još jednom. Hoćemo dignuti malo mikrofon. Hvala još jednom, profesorice Neralić. Naravno, zahvaljujemo i na postavljenim pitanjima i na ovom razjašnjenju određenih stvari. Nadam se da je ovo zapravo
mjesto i vrijeme kada ćete vi u znanstvenom smislu još poneka pitanja otvoriti i odgovoriti, a mi promatrači i učenici onih vaših zaključaka ćemo rado to i promatrati. Međutim, evo govorimo o nečemu što se događalo prije toliko godina, prije gotovo 1000 godina, pa vjerujem da ćemo i idućih 1000 godina imati što za saznati ukoliko vi nastavite ovim putem. Idemo na sljedeću izlagačicu, to je profesorica doktorica znanosti Mirjana Matijević-Sokol, koja nam stiže s odsjeka za povijest Fakulteta hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, a danas ovoga puta o temi Kralj Zvonimir u diplomatičkim dokumentima s posebnim osvrtom na godinu krunidbe. Pa evo, profesorice Sokol, izvolite. Evo, poštovani organizatoru, jako mi je drago da smo se evo skupili na jednom ovakvom znanstvenom skupu. Mislim da nam fali ovakvih skupova i da se sada nakon ovih 33 godine, od kad je bio održan ovaj zagrebačko, splitsko, pa i kninski, da smo se ovdje okupili, možda se ipak u tih 30 godina nešto i dogodilo i dobro je da se diskutira. Evo, ja ću se malo prisjetiti tog skupa od prije 33 godine, kada je u Zagrebu i Splitu s proputovanjem kroz Knin obilježena 900. obljetnica smrti kralja Zvonimira znanstvenim skupom Zvonimir, kralj hrvatski. To je naziv zapravo sa Bašćanske ploče, pravi hrvatski, tako kolega Žagar. U onim neposrednim i preddemokratskim vremenima, rekla bih tako, održavanje skupa s naslovom Zvonimir, kralj hrvatski, još uvijek je bio vrlo hrabar korak. Pri kraćem zadržavanju u Kninu, pridružio nam se Milojko Budimir, arheolog, ondašnji ravnatelj muzeja. U gradu su se snažno osjećala nadolazeća olovna vremena. Neću pričati, to ćemo u pauzama, kako je to izgledalo, ali još ću reći, u skup je priređena prigodna izložba Zvonimir, kralj Zvonimir, dokumenti i spomenici s katalogom, čiji su autori bili ondašnji ravnatelj, naš dragi kolega, sada pokojni Mate Zekan, ravnatelj Muzeja Hrvatske arheoloških spomenika i arhitekt, isto pokojni sada Željko Kovačić. Izložbu su organizirali Arheološki muzej u Zagrebu i Muzej Hrvatske arheoloških spomenika. Evo, ovako izgleda taj katalog. Dosta ga je teško zapravo danas nabaviti. Čini mi se, mi smo naknadno uspjeli, ali je vrlo, vrlo, vrlo koristan i znakovit. On je izašao 90. godine za razliku od onog zbornika radova koji je izašao tek 97. Dakle, u programu ovogodišnjeg skupa sudjeluju onda mladi znanstveni početnici, a sad senior Ivo Goldstein, koji je upravo održao svoje predavanje i ostao i otišao, kolega Mladen Ančić, evo, on se tu pojavio, vidjela sam ga, i moja malenkost. Mi smo tad zbilja bili početnici i pod snažnim autoritetima ondašnjih akademika, akademija je isto sudjelovala u tome, dobili smo zadatke i obavili smo to. Teme koje mi ovdje izlažemo, čini mi se tako po rasporedu, da će biti ono kolege Ančića, više manje su iste kao i tada, iako je moje izlaganje osvježeno nekim novim spoznajama do kojih sam došla u proteklih 30 godina kad sam više ušla u diplomatiku. A kao omaž svom učitelju Jakovu Stipišiću, osvrnut ću se samo kratko i spomenut ću to njegovo predavanje koje je tada 1989. godine bilo svakako jedno od najvažnijih, ako ne i najvažnije. Naime,
jako stipendiju. Sve drugo su bile više manje varijacije na temu unazad, nešto bitno novog ne bih rekla da je bilo. Naime, Jakov Stipišić je svojom lucidnom diplomatičko-povijesnom analizom Zvonimirove zavjednice vratio u znanstvenu javnost 1076. godinu krunidbe kralja Zvonimira. To se slaže i sa onim što je govorio kolega Gračanin. Ja ne bih ulazila sada u te detalje, ali svakako zaslužuje da se to ovdje naglasi. Vrijeme kralja Zvonimira bilo je obilježeno crkvenim reformama koje su se provodile u Rimskoj crkvi, tako i u Hrvatskoj. Na tom tragu, splitski nadbiskup Lovro, tamo 59. 60. do 1100. i kralj Zvonimir nastavili su suradnju koja je prethodila i za vrijeme kralja Petra Krešimira IV., Splitska nadbiskupija je zato mjesto gdje je sačuvano najviše diplomatičke dokumentacije koju je izdao kralj Zvonimir upravo njoj kao hijerarhijski najvišoj ustanovi crkvene vlasti u Hrvatskoj. Kralju Zvonimiru se pripisuje, kao autoru, izdavaču, pripisuje se 10 isprava. Kako smo vidjeli, po svom značenju prednjači ova takozvana zavjednica. Evo jedna slika koja je ovdje u opticaju, koja se u kodeksu Liber Censum, to smo čuli sada opširnije, malo o tome prije, gdje ju je unio papin Camerarije Censije iz 1192. godine, a pripisao je iz ove kolekcije o kanonum, gdje ju je unio kardinal Deusdedit stotinja godina ranije. Postoji tu i kasniji prijepis Deusdeditova djela, ali on slabije očuvan. U ispravi piše, ona se datira početkom mjeseca listopada 1076. godine i 14. indikcijom. Po svojoj strukturi sastoji se od dvije ili čak tri cjeline. Jedna je ugovor kralja Zvonimira i pape Grgura VII., a uz nju ide i tekst Zvonimirove zakletve prisege vjernosti, fidelitatem, dok je druga cjelina darovnica Rimskoj crkvi samostana Svetog Grgura u Vrani. U Cencijevu je prijepisu donacija Vrane ubačena u korpus zavjednice na mjestu gdje se uređuju odnosi kralja Zvonimira i pape Grgura. Premda je Lucius zabilježio da je u njegovo vrijeme u arhivu Kaptola u Splitu se nalazila samostalna isprava o darivanju Vrane i da je imala viseći pečat. U hrvatskoj historiografiji ovaj kapitalni dokument bio je upravo s aspekta datacije više puta razmatran. Zašto? Rački, Šišić i njihovi sljednici krunidbu kralja Zvonimira datiraju 1076. godinom, kako piše u dokumentu. No, Mihovil Barada u svojim radovima iz kronologije hrvatske povijesti 1943. kao i u prilozima kronologije hrvatske povijesti iz 1957. iznosi neke nove poglede na način datiranja u Hrvatskoj. Uzima u obzir veću skupinu dokumenata, on je bio obrazovan u Vatikanskoj školi, to je njemu davalo snažan autoritet. Prvi dokument čiju dataciju preispituje jest upravo Zvonimirova zavjednica. Poticaj mu je navod 14. indikcije i 76. godine. Budući da se u to vrijeme često koristila općenito bizantska indikcija po kojoj 14. počinje 1. rujna 75. i traje do 31. kolovoza 76. smatra da Zvonimirovu krunidbu u mjesecu listopadu treba staviti u 75. godinu, premda je u dokumentu navedena 76. po stilu inkarnacije. Barada u ovom slučaju, dajući prednost indikciji, traži neko rješenje i pronalazi u korištenju takozvanog pizanskog kalkula koji godine broji po Kristovu začeću, što znači da anticipira jednu godinu u odnosu na noviji firentinski kalkul. Smatrao je da ova isprava nastala pod utjecajem papijske kancelarije koja je u to vrijeme koristila ovaj stil određivanja početka godine. Ali sjetimo se, nema je u registru. Poslije rata, dakle drugog svjetskog rata,
u knjigama i udžbenicima prevladala je baradna datacija, pa još i danas nalazimo obje godine u opticaju i u udžbenicima i u knjigama i na širem planu. Čak će prevladati ova 75. iako je ovo zbilja izvesno elaborirano mišljenje koje je zapravo samo potvrdile ono starije od Račkog, Šišića i drugi. Naime, ja sam ovo slušala u Zavodu za povijesne znanosti, gdje je profesor Stipišić objasnio zašto je došlo do toga. Jakov Stipišić, kao mladi znanstvenik koji je radio na izdanju diplomatičkog zbornika Svezak 1, dobro je znao iz svog iskustva kako i zašto je u ovoj ediciji nakon uglednih znanstvenika Račkog i Šišića isprava datirana po pizanskom kalkulu. Stipišić je na prošlom skupu uzeo u obzir sve databilne elemente koji su u ispravi zabilježeni i u toj vrhunskoj raspravi opredijelio se za 76. godinu. Kako je Baradin ugled poslije Drugog svjetskog rata u akademiji i široj znanstvenoj javnosti bio neupitan, urednik diplomatičkog zbornika 1, Marko Kostrinčić, dao je prednost njegovu mišljenju. Nada Klajić, kao Baradina učenica i nasljednica, također je prihvatila ovu dataciju. Poslije Stipišićeve rasprave smatram da ne može biti nikakve sumnje da je kralj Zvonimir okrunjen 1076. godine u Solinu, u takozvanoj Šupljoj crkvi, koja je identificirana kao krunidbena bazilika upravo temeljem navoda u zavjernici da se to dogodilo u crkvi Svetog Petra, a što je potvrdio pronađeni natpis na lokalitetu. Barada je bio, moram reći, opsjednut pod navodnike takozvanim pizanskim kalkulom, te je mnoge spomenike na isti način predatirao usprkos prihvaćenim argumentiranim datacijama, te je često uveo u zbrku među datiranje još nekih spomenika, osobito onih u Zadru. Posebna skupina Zvonimirovih isprava su njegove darovnice Splitskoj crkvi, a čuvaju se u nadbiskupskom i kaptolskom arhivu u Splitu. To su 4 dokumenta. Jedan je od 9. listopada 1076. kojom kralj Zvonimir potvrđuje donaciju knezova Trpimira i Muncimira, tamo piše kraljeva Trpimira i Muncimira, za Putalj. Druga je darovnica Splitskoj crkvi od 16. travnja 1078. kojom kralj Zvonimir poklanja velik teritorij od Poljica do Šibenika. Treća je isprava iz iste godine po kojoj Zvonimir stavlja Cetinsku župu pod jurisdikciju Splitske crkve s pravom na sve prihode. Četvrta je iz 1083. donacija splitskom nadbiskupu Lovri zemlje konjuštine u Zmini. Svi su dokumenti sačuvani u prijepisima 17. stoljeća. U 2 sveska od 9 što ih je dao na čine splitski nadbiskup Sforza Ponzoni, jedan je poznat kao Donaciones Principum, a drugi kao Varia de Bonis Archiepiscopatus, dok je evo isprava od 16. travnja 1078. sačuvana i na pergameni 14. stoljeća pisana goticom. U njoj su navedeni posjedi Splitske crkve koje nalazimo i u reambulaciji posjeda iz 1397. dok ih u popisu dobara iz 1338. nema, pa je taj dokument izazivao po najviše sumnjičavosti. No, analizirajući poglavlje Tome Arhidžakona o nadbiskupu Lovri, uočila sam da je ono sastavljeno na osnovi diplomatičkog gradiva. Pozornost je privukao dobro poznati ulomak o mauzoleju hrvatskih vladara u Solinu, u kojemu su uz kraljicu Jelenu pokopani drugi hrvatski vladari. Tomin tekst je na prvi pogled sličan sažetku diplomatičkog dokumenta sa svim najvažnijim elementima pravnog čina. Već je Rački, bez objašnjenja, ispravu iz 78. godine povezao sa Tominim tekstom u nedovršenom izdanju historije Salonitane. Analiza isprave za Bosiljinu pokazala je da se u njoj zaista nalazi kao jezgra neka ranija Zvonimirova isprava, odnosno rješenje pritužbe koju je uložio nadbiskup Lovro za vraćanje mauzolejskog kompleksa Splitskoj crkvi u skladu sa Lateranskim koncilom iz iste godine, da se moraju vratiti crkvi otuđena imanja.
Takva se pritužba proklamacijo rješava na crkvenom saboru, a Toma spominje Nin. Darovnica za Bosiljenu u obliku u kojemu sada postoji, po našem sudu, jest prerađena pa i falsificirana u dijelu u kojemu se odnosi na posjede i prava u Bosiljini koji se Splitska crkva htjela domoći pomoću ovakvog dokaznog materijala. Kao takva, nastala je očito 1388. kao što smo naveli, pa je Toma, koji je živio gotovo jedno stoljeće ranije, nije mogao poznavati, ali je očito poznavao izvornik. Za preradu je morala imati vjerodostojan dokument i taj bi po našoj prosudbi bio upravo Zvonimirova isprava, odnosno traženje povrata crkve Svetog Stjepana i Svete Marije, onome kome je bila u početku namijenjena, to jest Splitskoj nadbiskupiji. Držimo da je takozvanu Zvonimirovu ispravu za Bosiljinu potrebno podvrći nju samo strogoj i iscrpnoj diplomatičkoj analizi, razluči pojedine slojeve predade kojih je bilo više. Ja sam sve one elemente iz onog ulomka koji je naveo Toma našla potvrdu za njih u njoj. Čini se barem tri da su ta sloja. Opća formula pertinencije, poznata iz Tomina teksta cum omnibus earum bonis, zgodno je mogla poslužiti da se zamijeni posebnim, odnosno da se pojedinačno navedu prinadleštva, posjedi, stvarno posjedovani ili željeni. Na ovaj način su svi elementi izvorne Zvonimirove isprave sačuvani u salentanskoj povijesti, a tekst koji imamo ovog oblika ubraja se u takozvana interpolata, što je bilo uobičajeni postupak koji se u to vrijeme provodio i to ne umanjuje vrijednost za neke, samo treba dobro procijeniti kritički. Isprava kojom kralj Zvonimir, napominjem, 1989. ja ovo nisam znala, nisam bila dorasla tome, još niti sam poznavala to gradivo, tako da je ovo zapravo jedan, nekoliko godina nakon toga sam došla do ovog rezultata. Isto tako i dalje, isprava kojom kralj Zvonimir prigodom svoje krunidbe 1076. potvrđuje darovnice tobože kraljeva Trpimira i Muncimira opet Splitskoj crkvi zaslužuje posebnu pozornost. Razaznaje se iz nekoliko specifičnih navoda, bolje rečeno anakronizama, oslonio se na ovu, poznavao ju je i koristio Toma Arhidžakon, a Gunjača se u svojoj analizi Tomina kataloga oslonio na ovu ispravu kao vjerodostojnu, budući da ona kao Zvonimirove prethodnike spominje kraljeve Trpimira i Muncimira, revidirao je Šišićevu genealogiju, skratio je vrijeme vladanja Stjepana Držislava i u taj vremenski prostor smjestio je nasljednike iz tobožne pobočne vladarske loze kraljeve, to jest kraljeve Trpimira i Muncimira. Oni bi jedno vrijeme od 990. do 995. vladali kao suvladari, a kasnije po Gunjači Muncimir vlada sam do poslije tisućite. Potporu svojim tezama Gunjača je našao još i kod Andrije Dandola. Međutim, upravo navođenje ovih vrela ne pomaže Gunjači da obrani svoju hipotezu, jer je Zvonimirova potvrdnica nesumnjivo kasnija prerađevina nekog zapisa, pa stoga diplomatički falsifikat. A Dandolo, što je opće poznata u historiografiji činjenica, svoje navode izvodi također iz tih istih vrela, odnosno tome i navedene isprave, to je jedan circulus viciosus. Spomenute su darovnice u historiografiji izazvale veliko zanimanje i to s pravom. Ja bih rekla da ova dvojica kraljeva, kraljeva pod navodnike, Trpimir i Muncimir, nema sumnje da se oslanjaju na darovnice Trpimira i Muncimira iz 9. stoljeća. Međutim, sljedbenici Gunjačine škole, oni uvijek u svojim ovim genealogijama navode ovu dvojicu kraljeva, a isprava je zapravo falsifikat. Eto, tako da zato isprave treba propitivati, stalno uočavati, ne može to raditi jedan čovjek jer je tu ima puno tog interdisciplinarnog pristupa, pa nekad nešto upali, nekad, eto, nekad ne, ali moramo sve što god zamjećujemo to uvoditi. Dakle,
Spomenute su darovnice u historiografiji izazivale zanimanje i to s pravom. Stav prema njima bio je krajnje različit. Išlo se od apsolutnog priznavanja autentičnosti do potpunog osporavanja i proglašavanja krivotvorinama. To znamo, hrvatska bela diplomatika ili belum diplomatikum 60-ih, 70-ih godina, kako se vodio i ugasio svaki interes da se bavimo i dalje diplomatičkim dokumentima. Trebalo je puno hrabrosti da krenete u to nešto što se činilo da samo bogovi znaju. Kako su do nas doprli samo prijepisi i kako znamo da se Splitska crkva morala boriti za svoje interese, sukob biskupa Arnira s Kačićima oko posjeda u Poljicima, borba za Bosiljinu, nije čudno što se u dokumente o kojima je riječ sumnjalo. Međutim, valja se prisjetiti podataka koje je zabilježio Toma Arhidžakon u svojoj kronici. Evo. Evo ovo bi bila tu o nadbiskupu Lovri. Zapravo je njemu posvetio čitavo jedno poglavlje i tamo kaže, ali to nije ovo poglavlje, kaže da je bio vrlo poštovan od kraljeva i prvaka Slavonije. On termin Slavonija ili Sklavonija bolje rečeno koristi za cijeli prostor, te da su oni darovali crkvi Svetog Dujma, sela i mnoge posjede i da su načinili potvrdnice, što je točno, kao i privilegije, kako o novim, tako i o starim darivanjima. Nadbiskup Lovro, vraćamo se njemu, bio je suvremeniji hrvatski kraljeva Petra Krešimira IV, Zvonimira i Stjepana, kako iz vremena Petra Krešimira i Stjepana nema sačuvanih darovnica crkvi Svetog Dujma, to je Splitskoj menzi, iako ih ima u nekim drugim institucijama, to možemo pretpostaviti da je Toma Arhidžakon morao poznavati isprave ove Zvonimirove darovnice koju smo naveli, a što upućuje na to da su svakako starije od 13. stoljeća i istina je da postoji mogućnost da su izvorne isprave nisu sadržajno odgovarale njihov danas poznatoj formi, odnosno da ih prema upotrebi umetnuti su novi, na druge načine stečeni posjedi. To 12. stoljeće je bilo ključno i nama je zapravo zadatak da isprave 12. stoljeća sve revidiramo i kritički propitamo, jer je vrijeme kad je postojao razlog zašto se isprave falsificiraju na ovaj način. Jeli? I renesansa rimskog prava, zapis za nešto i tako dalje. I tako da su nam to zaista postoji jedan zadatak, ko će se u to, ako će uopće iko više u to ulaziti. Zna da smo mi kolegi Steindorfu predložili da se tiska njegova knjiga Dalmatinski grad u 12. stoljeću, a on je sam rekao da to ne bi bilo dobro jer bi morao revidirati sve na temelju isprava do rezultata do kojih je i sam u nekim slučajevima došao da su one, treba znati ono vrijeme poslije. I samostan Splitski benediktinki posjedovao je pergamenu pisanu Beneventanom 12. stoljeća. Zapravo, to bi bila ova. Malo se ova. Ona se danas nalazi u Hrvatskom državnom arhivu i taj se dokument datira od 1076. Ne, nije to ova, čekajte, malo se mi se izmiješalo neke. Ova, dobro. Istu je darovnicu 8. rujna 89. godine potvrdio kralj Stjepan. U njoj je sačuvan taj važan podatak o smrti kralja Zvonimira na kojega se poziva riječima, dakle, nuper defuncto Zvonimiro. Ipak, isprava od 12. ožujka 1078. godine, kojom navodno kralj Zvonimir daruje Bračanima slobodu trgovanja, smatra se pravim falsifikatom, tako ju je već odredio i Franjo Rački, nije ju tako teško
prepozna da se radi o falsifikatu. Druga polovica 11. stoljeća bila je zahvaćena širenje benediktinskog reda, klinijevske reforme, posebno na prostorima koji su bili pod utjecajima reformnog papinstva. Pod patronatom kralja Petra IV. I dalmatinskih biskupa osnivaju se mnoge opatije i u gradovima i izvan zidina. Nadbiskup Lovro, nosilac reformnih ideja, potpomagao je takvo djelovanje i baš je ta činjenica omogućila da se zbog aktivnosti koju su razvijali novoosnovani samostani na različite načine sačuvaju podaci o Zvonimiru. Samostani postaju vlasnici posjeda koje pokušavaju zaštititi kraljevskim potvrdnicama, a kako su i kraljevi obdarivali samostane, svi dokumenti kojima su bili regulirani posjedovni odneseni uneseni su u sopotarske kartulare. Najveći ženski benediktinski samostan, samostan Svete Marije u Zadru, osnovan za Petra Krešimira IV., svoje interese zaštitio sastavljanjem kartulara u 12. stoljeću i u tom su kartularu sačuvane dvije Zvonimirove vladarske isprave. Jedna je potvrdnica darovnice Petra Krešimira IV. Za zemlju Tokinju, a izdana je u Kninu 1078. godine, dok je druga potvrdnica Petra Krešimira, evo to bi bio završetak te, koju je Petar Krešimir, isto tako izdana je u Kninu i to datirano je točno 1087. na kraljev imendan, to jest 8. listopada. I tu piše, kaže, in teneno in festivitate sancti Dimitriji. Ano, domini mi lezimo, oktogezimo, septimo. Što je zapravo ovdje zanimljivo, to je bio imendan kralje. I ja kažem da su časne spremile fine kolače i došle kralju čestitat i onda izmolile i potvrdu nečega što su već one imale, ali da im to je bila zapravo renovacija tog originala. To me podsjeća na vrlo veliki broj isprava koji je izdan u Ugarskoj u Stolnom Biogradu, upravo oko blagdana Svetog Stjepana, kralja u kolovozu, već gotovo da pogađamo kad je nešto tako, isto su koristili te prilike kad su se okupljali. Dakle, implicite datacije ove dvije isprave, Excellentio, govore o krunidbi, govore o Kninu kao Zvonimirovom važnom sjedištu. Inače, u tom je kartularu zabilježeno više puta ime kralja Zvonimira u formulama datacije i to čak kao bana. U ispravama koje se tiču samostana Svetog Krševana isto je Zvonimirovo ime u formulama datacije gdje se opet spominje uz Petra Krešimira kao i to je ova tu, evo tu se iz 1070. I kako smo čuli ranije u Polikorionu, vidjeli ste sve sa statističkom analizom gdje se i kako navodi Zvonimir. Kartular samostana Svetog Stjepana de Pines iz Splita nije sačuvan u originalu, nego u talijanskom prijevodu u kodeksu 17. stoljeća i danas je u Veneciji, ali sačuvao je neke zanimljive, koliko se može, mislim puno bi bilo bolje da imamo izvornik ili bar kopiju latinskog teksta, pa bismo više znali, ali tamo se spominje kralj Zvonimir, njegova žena, kraljica Lepa, sin Radoslav, koji su navedeni kao svjedoci u dokumentu iz 1083. I tu se nalazi jedna Zvonimirova isprava za zemlju Radunu, datirana 83. Arački ju je smatrao interpolirano. No svakako najdragocjeniji kartular i najvjerodostojniji spomenik diplomatičke naravi je supetarski kartular, autentičan dokument pisan, sastavljen početkom 12. stoljeća karolinškom minuskulom. Prvi je unesak datiran temporibus regis croatorum Zvonimiri. Kako je supetarski kartular u osnovi kronika nastajanja jednog samostalnog gospodarstva, samostanskog gospodarstva kralja Zvonimira nalazimo zabilježena i u raznim drugim unescima. Navodi se u dokumentu o posjedu u Mosoru koji je sam kralj pokronio svom ujaku Strezi. Petar mu je crnjih osporavao
na sudu u Šibeniku, kralj Zvonimir presudio u korist Petra Crnog, a u skladu sa prisegom papi da će poštovati prava i braniti crkve, te da će biti u svemu pravedan u skladu s pravdom. Evo. I sada na kraju, kratko bi se osvrnula na jedan poseban diplomatički dokument na Bašćansku ploču. Diplomu u kamenu. Ovdje je majstor od Bašćanske ploče, kolega Žagar. Možda mu ja malo zbrku unesem i tako, ali ovako. Bašćansku su ploču arheolozi, povjesničari, povjesničari umjetnosti, filolozi, valorizirali iz gledišta svojih znanstvenih interesa. Šišić je prvi upozorio da je prvi dio natpisan na Bašćanskoj ploči kratki izvadak jedne isprave. Opat Dobrovit, opat samostana Svete Lucije u Jurandvoru kod Baške, nakon smrti kralja Zvonimira, kojeg intitulira Zvonimir kralj Hrvatski, upisuje u kamenu glagoljicom Zvonimirovu darovnicu u dva dijela samostanu. Očiti su elementi diplome, invokacija, intitulacija, dignitarij, sankcija. Mi danas tekst Bašćanske ploče držimo diplomatičkim i narativnim spisom. On je sastavljen kao fundacijske listine drugih samostana koji su u stvari historija fundacionis tih ustanova. I ovdje imamo najprije Ledina pa crkva i to kad bismo preveli na, na latinski imali bismo supetarski kartular ili bilo koju od ovih fundacijskih listina koje su sačuvane ili kad bismo poveljsku listinu preveli na latinski opet bi bilo to isto ili slično. Potom se može ubrojiti u najstariji hrvatski literarni tekst, dok po drugim aspektima ulazi u skupinu diplomatičkih zapisa. Neki naši studenti, s kojima sam ja još na filozofskom tamo pitala ih šta oni misle, je li ona diplomatički ili narativni zapis, diplomatički, a ne znaju zašto. Pitam ja zašto. Zašto vam smeta da bude narativni? Pa zato što se hoće da bude hrvatska književnost što starija nego što je. I tu je diskusija završila, ali ja sam htjela čuti ono što sam zapravo i čula. Diplomatički izvori sačuvali su i dokaz da ni papa nije olako shvaćao svoju ulogu seniora, nije olako shvatio o tome, svjedoči ono već poznato pape Grgura istarskom grofu Vecelinu iz 79. Ko je on bio, je li istarski ili nije, neću u to ulazi. Papa opominje Vecelina, kako sam rekla, da ne napada onoga kojeg je apostolska vlast postavila za kralja u Dalmaciji. I to smo rekli gdje se nalazi u tom kodeksu, gdje su još i neke druge isprave iz tog vremena, posebno što se tiče Dubrovačke crkve kad se ona borila, ali to sad nije bitno. I sad ja bi se tu prisjetila papinskog registra pod signaturom broj 1, gdje su sačuvana pisma koja je papa Ivan VIII uputio na ove naše strane, posebno dragom sinu Branimiru, i to dva stoljeća ranije. Ima neke simbolike u tragu koji su hrvatski vladari ostavili u središtu Rimske crkve. Naime, put koji je otvorio i započeo prema Europi, knez hrvatski Branimir, kralj je Zvonimir, krunom, mačem, žezlom i zastavom doveo do cilja u Solinu. Ludwig Steindorf je i iz riječi in tempore es quonda rengis iz zakljete Bana Kledina razriješio kao u vrijeme kneza Zvonimira nekoć kralja, odnosno kraticu es koju su neki rješavali kao Stefanus, razriješio kao Svinimira. Zaboravili ste, vidjeli ste da se to ime često piše, ortografija nije z, to bilo tako uobičajeno. I u kasnijim stoljećima bilo je prisutno sjećanje na kralja Zvonimira i to ne samo u legendama, zabilježeno je u diplomatičkim izvorima. Tako se u ispravi iz 1360. godine spominje Zvonimirova kći Klauda koja se udala za Vinihu Lapčanina, da ne kažemo i s tog vremena i Zvonimirov epitaf i nekoliko natpisa iz Ostravice i onog kraja. Ovaj je spomen još jedan dokaz o fenomenu kralja Zvonimira u presudnim povijesnim vremenima. I to bi bilo to. Hvala lijepa. Hvala lijepo, profesorice Matijević-Sokol. Molim vas, ukoliko ima nekakvih pitanja, da se izjasnite da tehnika može doći do vas. Imamo li pitanja? Ovoga puta ipak ne. Nema, zašto? Očito ste bili dovoljno jasni. Možda ima, kolega Majnarić, nema.
Ništa. Hvala lijepa. Hvala vama. Evo, još jednom zahvaljujem i službeno doktorici Matijević Sokol na ovome izlaganju. Stigli smo do naše iduće izlagačice koja nam stiže s odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Ona je profesorica doktorica znanosti Zrinka Nikolić-Jakus, a čućemo nešto više o obiteljskim vezama kralja Zvonimira. Molim pozdravite profesoricu pljeskom. Dobar dan svima. Iskreno, ja sam razmišljala o pitanju svojoj dragoj profesorici i dugogodišnjoj kolegici, ali evo, možda na kraju, evo, vidit će se iz mog izlaganja, možda će se ono osvrnuti na detalje, a to je zapravo pitanje diplomatičke ocjene Zvonimirove isprave za Cetinu. Ali evo, dakle, moja tema je obiteljske veze kralja Zvonimira. Razmatranje obiteljskih veza bilo kojeg hrvatskog srednjovjekovnog vladara, a posebno onih, kako ih još uvijek običavamo nazvati, nekad narodne krvi, uvijek je zanimljivo historiografiji iz jednostavnog razloga, jer se u ovom periodu radi o kralju kao nositelju suvereniteta, osobi koja je vrhovni upravitelj, sudac, vojskovođa, a čiji legitimitet ovisi ne samo o milosti Božoj, nego i o njegovom hereditarnom krvnom odnosu s prethodnim vladarima. Održavanje kraljevske vlasti i njezin uspješni prijenos na nasljednike također ovisi i obiteljskim odnosima, što se posljedično odražava često i na stanje i sudbinu čitave države. Obiteljski odnosi kralja Zvonimira, posljednjeg velikog hrvatskog kralja, narodne krvi, zanimljivi su u tom smislu posebno i zbog činjenice što nema jasnog pokazatelja veze s njegovim prethodnikom Petrom Krešimirom IV., kao i što se njegov brak sa ugarskom kraljevnom Jelavnom pretpostavljao kao razlog ili izlika provale ugarskih Arpadovića i uklapanje, odnosno pridruživanje Hrvatskog kraljevstva u kraljevstva krune Svetog Stjepana. Između nestanka kralja Petra Krešimira IV. S povijesne pozornice, nakon što ga je zarobio normanski velikaš, ili ja bih rekla desperado, amico, 1075. godine, mislim da taj nestanak treba gledati u kontekstu odnosa među samim Normanima u Južnoj Italiji i amikove frustracije da i sebi na neki način nađe neki životni prostor. Znači, između tog zarobljavanja i krunitbe hrvatsko-dalmatinskog duksa, vojvode ili hercega Demetrija Zvonimira 8. listopada 1076. godine, kao što ste čuli sada obrazloženje zapravo te datacije. Dakle, proteklo je barem godinu dana, vjerojatno i više, ako uzmemo u obzir i intervenciju mletačkog dužda u Dalmaciji u veljači 1075. To ukazuje, osim da je vjerojatno neko vrijeme bila neizvjesna sudbina zarobljenog kralja, i na vjerojatni otpor i dvojbu oko legitimnog nasljednika prijestolja. Sudbina Stjepana, nečaka Petra Krešimira IV., koji se u ranijim desetljećima vladavine svojeg strica spominje kao duks, znači prijestolonasljednik, a koji je u skladu sa humanijim politikom uklanjanja pobjeđenog suparnika za prijestolje, našao utočište u samostanu Svetog Stjepana pod Borovima, a slavodobitno nakon Zvonimirove smrti objavio da je Božjom pomoći stupio na prijestolje svojih predaka, očeva, djedova i pradjedova, upućuje da je očito postojala konkurencija za prijestolje krvno bliža Petru Krešimiru od Zvonimira. Hrvatska historiografija je nastojala rasvijetliti okolnosti Zvonimirovog uspjeha u stjecanju prijestolja,
koje je nesumnjivo dugovao kako podršci pape Grgura VII, očito i svojim sposobnostima, moguće utjecaju i ugarske svojte, ali i u Zvonimirovom odnosu s Petom Krešimirom IV, odnosno Hrvatskom kraljevskom dinastijom. Pa pogledajmo što uopće govore izvori o tim obiteljskim vezama. Dakle, Zvonimir se od 1070. godine u vrijeme Krešimira IV. Spominje kao ban, moguće i nešto prije, s obzirom da se spominje u zapisima kartulara Svete Marije, dakle svakako i za 1066. kada se još za Božić spominje i Dux Stjepan. U svojoj krunidbenoj zavjernici, kao što smo vidjeli, navodi se i dvostrukim imenom krsnim i slavenskim, Demetrije ili Dimitrije ili Dmitar, zvan i Zvonimir, ali tu dvostruku denominaciju ne koristi često, kao uostalom i njegov prethodnik Petar Krešimir. Imenima, dakle, Dimitrije i Zvonimir, on odskače od svojih prethodnika, među kojima se javlja izmjena imena Krešimir i Stjepan, spominje se i Gojislav. Kao krsna imena kraljeva se spominju Petar ili Mihovi ili Mihajlo. Naravno, treba reći da nam nisu poznata krsna imena svih hrvatskih kraljeva, kao ni eventualna imena drugih sporednih članova dinastije. Zvonimir, čini mi se, tu sam navela sve ove varijante u kojima se javlja, ili barem većinu njih, čini mi se da nije bilo baš rašireno ime, možda na to upućuje to da je zapisano na dosta načina. U ugarskim izvorima navodi se kao Zolomer, u takozvanoj ilustriranoj ili iluminiranoj kronici. A evo imamo i taj autentični zapravo zapis iz tog vremena sa Baščanske ploče. Zvonimirova supruga, kraljica, spominje se pod imenom Helena, odnosno Jelena, najslavnija kraljica, dakle zapisana kao prva među svjedocima, u jednoj od njegovih, kao što ste čuli sad, ukupno 10 sačuvanih isprava, u jednoj od teh koje se čuvaju prijepisima isprava Splitske crkve, onom kojom kralj stavlja Cetinsku crkvu sa svim prihodima pod jurisdikciju Splitske. I u ovoj ispravi se također Zvonimir spominje i kao Demetrije, odnosno Dimitrije. Važno je naglasiti, čini mi se da je ovaj jedini dokument koji mi je poznat u kojoj se kraljičino ime navodi kao Jelena i izraz iz isprave Helene Glorisissime Regine iz isprave podsjeća malo na izraz Helena Famosa u solinskom epitafu druge poznate kraljice Jelene, supruge Mihovila Krešimira II. I majke Stjepana Držislava, koja je upravo po tom izrazu Famosa nazivana često u historiografiji kao Jelena Slavna, nasuprot ovoj Jeleni Lijepoj. U kartularu Svetog Stjepana pod Borovima, također sačuvanog u prijepisu iz 17. stoljeća, kao što smo čuli u talijanskom prijevodu, u dokumentu kojim Stjepan, nekoć plemeniti vojvoda Hrvata, pogođen teškom bolešću, poklanja samostanu neka imanja, spominju se da tom činu prisustvuju kralj Zvonimir, kraljica Lepa i kraljev sin Radovan. Dakle, u historiografiji, s obzirom da se i ova isprava datira 1078. godinom po spominjanju papinskog legata kardinala Petra, koliko znam, nikad nije osporeno da su Jelena i Lepa ili Lijepa ista osoba. Kraljica Lepa i kraljev sin Radovan spominju se i u ispravi pisanoj latinskim iz 1083. kojom kralj poklanja splitskom nadbiskupu Lovri zemlju konjuštinu Zmini. E sad, neću previše govoriti o tome, čuli ste sad od profesorice Matijević-Sokol o tom diplomatičkom ratu i kako su ispravane, osporavane krivotvorine i zapravo kako se i po zapisima, odnosno spisima kronici Tome Arhiđakona, gdje se spominju darovnice, kako diplomatika zapravo nastoji naći i tu povijesnu jezgru, vjerodostojnu, dakle. Naravno, neke od tih isprava, možda kao što je ova isprava za zemlju Radun, koja spominje Lepu i Radovana, čini se da je sastavljeno po uzoru za ovu ispravu za konjuštinu, pa je možemo smatrati falsifikatom, ali svakako spominjanje Lepe i Radovana
uglavnom se ipak smatra vjerodostojnim podatkom, dakle bez obzira jesu li svi dokumenti kojima se spominju dakle, vjerodostojni sami po sebi. Podatak o tome da su Zvonimirova svojta bili Arpadovići navodi se tek u kasnim izvorima. Dakle, ne spominje to ni Toma Arhiđakon, niti legende o životu kralja Ladislava Svetog. Čini se dakle da konkretni zapisi o tome dolaze tek iz spomenute ugarske ilustrirane, iluminirane kronike, koja je kod nas poznata i kao Bečko ilustrirana kronika, zato što se do 1934. nalazila u Beču, a sada se nalazi dakle u Nacionalnoj knjižnici Sečenji u Budimpešti. Tamo se, dakle, to je dijelo iz 14. stoljeća. Tamo se navodi da je kralj Dalmacije Zvonimir, odnosno Zolomer, kao šurjak Sororius Geze, pozvao ugarskog kralja Salomona i vojvodu Gezu da mu pomognu protiv Karantanaca koji su napali pograničje Dalmacije. Podatak je, nešto ste i čuli o tome, dakle, pobudio s pravom veliku pažnju u historiografiji, vodile su se diskusije o identitetu tog prostora, tko su napadači, kada datirati taj napad, smještalo se u period od 1064. do 67. ili početkom 70. godina 11. stoljeća, raspravljalo se dakle u kojim je okolnostima taj prostor uklopljen i kako izgubljen i kada za Hrvatsko kraljevstvo. Ja se ovdje neću upuštati u pobližne okolnosti ovog slučaja, o kojem je, koliko znam, zadnji pisao u zgodovinskom časopisu 2020. i 21. Mladi povjesničar Josip Banić, koji je analizirao dosta detaljno stariju historiografiju i ponudio i neke nove prijedloge, osobito možda kao nekakve dvije faze datacije tog događaja. Spomenut ću ipak da je akademik Lujo Margetić, isto ovdje više puta spomenut, još prije 30-ak godina, dakle, smatrao, naveo u jednom od svojih brojnih radova, da je zbog kasnijeg datiranja cijeli taj pasus iz kronike zapravo propaganda nastala u vrijeme borbe Anžuvinaca za Dalmaciju. To bi dakle moglo uputiti na to da je zapravo Zvonimirov brak s ugarskom princezom kasnija konstrukcija na tragu priča o pakti konventi ili legendi o Zvonimirovoj tragičnoj smrti. Ovim problemom konstrukcije narativa o rano srednjovjekovnoj povijesti anžuvinskom periodu bavili su se u posljednje vrijeme neki prisutni, neki neprisutni kolege, Damir Karbić, Mladen Ančić, Ivan Majnarić i Lukaš Poljarić, koji, kako me informirao, priprema i poseban članak o tome, ali treba reći da se mađarska historiografija, koja isto tako burno raspravljala je o autentičnosti zapisa, uglavnom slaže, dakle, pa i u novijem izdanju te kronike, da je ona kompilirana od starijih kronika, od kojih bi stariji dio, dakle, sezao čak i u razdoblje od sredine 11. do ranog 12. stoljeća, i da mađarska historiografija nikad nije dovodila u pitanje da je Zvonimir stvarno bio šurjak ugarskih kraljeva Geze i Ladislava. Ovdje su oni dakle, to je jedan od njihovih prikaza iz te kronike, Geza i Ladislav. Ta ugarska princeza je izjednačena sa gore spomenutom Jelenom, odnosno Jelenom Lepom, a Zvonimirov brak sa sestrom ugarskih vojvode Geze i Ladislava navodi odlomak kronike Ivana Goričkog, arhiđakona El Goričkog iz 14. stoljeća, a koji prenosi Baltazar Adam Krčelik u 18. stoljeću. O tome je, mislim, pisao kolega Ančić. Osobno bih rekla da je Krčelić ipak dosta sumnjiv autor kad je riječ o srednjovjekovnoj povijesti, ali eto. Ovdje se spominje i pitanje dijela Slavonije koje su braća Arpadović i tom prilikom ustupila Zvonimiru, a za koji se navodi da je kralj Stjepan nekoć ustupio Krešimirovoj kćeri, koja je bila zaručnica njegovog sina kraljevića Emerika. Radilo bi se dakle o zapadnom dijelu srednjovjekovne Slavonije, od rijeke Lonje zapravo do granice sa Štajerskom. E sad, podatak o hrvatskoj princezi zaručenoj za Emerika može se smatrati izmišljenim potpuno, s obzirom da je dotični kraljević već u 11. stoljeću slavljen kao djevičanski svetac.
Naravno, taj podatak implicira nekako da su Ugri zauzeli Međuriječje pa i Slavoniju već ranije, pa Stjepan sad to vraća Krešimir, odnosno da su oni ti koji odlučuju na neki način kada će to dati hrvatskim vladarima. Podatak doduše upućuje na to što mislim da je važno da je Zvonimir percipiran kao susjed Arpadovićima, nešto što nas opet vraća na Međuriječje. U ilustriranoj kronici navodi se i ulomak kako je, kad je kralj Zvonimir umro bez djece, njegova supruga, sestra kralja Ladislava, pretrpjela mnoge nepravde od neprijatelja svojeg muža i zatražila pomoć od brata, a ni ovdje se ne spominje njezino ime. Ovo je krunitba, dakle, Ladislava iz ove kronike. Mnogo kasniji podatak spominje i Zvonimirovu kći Klaudu ili Klaudiju, kako je isto navodila onda historiografija. Naime, 1360. grupa plemića iz roda Lapčana izjavila je pred kraljicom Elizabetom starijom, majkom kralja Ludovika Anžuvinca, da je nekoć kralj Zvonimir dao plemiću iz njihova roda Vnihi sa svojom kćerkom Klaudom u trajno vlasništvo zemlju Karin. Dotični plemići su naveli da su potomci Vinihini, da zato imaju pravo na Karin i to im je nakon razmatranja slučaja i priznato od kralja, sa izuzetkom posjeda u Kokičanima koji je pripadao Svetom Krševanu. Ono što treba uzeti u obzir da su Lapčani tek 1360. upotrijebili taj argument o vezi svoje zemlje sa darom kralja Zvonimira njihovom pretku. U sporu Lapčana sa samostanom Svetog Krševana o posjedu Kokičanja 1238. i prilikom koje su navode razni dokumenti, nigdje se ne spominje ta eventualna darovnica kralja Zvonimira Vinihi. Dakle, nisu to nikad to prije nije bilo na neki način upotrijebljeno kao argument. Prema anonimnoj splitskoj kronici, također datiranoj 14. stoljećem, čiji prijevod, mislim, također novi priprema kolega Špoljarić, spominju se dvije Zvonimirove kćeri. Iako njihovo postojanje, kao i to da je jedna od njih bila upravo El Klauda, koja se udala za Vinihu, nije nemoguće, pozivanje na te veze sa davnim kraljevima, Zvonimirom, Krešimirom ili Kolomanom, dakle, kao da upućuje da ti podaci se trebaju gledati u okviru kulture i mentaliteta 14. stoljeća. Ipak imamo jedan autentičan zapis iz Zvonimirovog vremena, što ste isto čuli, dakle, u supetarskom kartularu Svetog Petra u selu, koji spominje Zvonimirovog ujaka Strezu, kojem je poklonio posjedu Mosoru od Solina do Bijača, odnosno pravo da ubire tribuh, što je Petar Crni, uspješno, dakle, osnivač samostana Svetog Petra, uspješno osporio na temelju svjedoka koji su mu prodali ranije na tom prostoru zemlju u Vranicu na mjestu zvanom Kilava njiva. I to se isto datira, dakle, nekako 1078. E sad, činjenicu da kraljev Avunculus ujak, dakle, dobiva pravo na ubiranje tributa, navelo je neke povjesničare da tumače da kraljeva obitelj nije bila iz ovih krajeva, dakle, da nije imala vlastitih tu posjeda. Streza ujak se spominje još na jednom mjestu kao svjedok pri kupnji zemlje Pisačana za samostan Svetog Petra u selu. Taj prostor bi se nalazio, kod danas nestalog sela Kamenjana, za koje je Nikola Jakšić pokazao analizom da je Škabrnja, kao takvu su još spomenuli ranije i Luka Jelić i Gunjača. Sam spomen kraljevog ujaka Streze na tom prostoru ne navodi nužno da je ondje on doista imao i posjed. Inače, upozorila bih da termin avunculus, iako označava ujaka, neki put u našim izvorima, što se vidi iz konteksta, se koristi u pogrešnom značenju strica, iako bi ispravno bilo patrus. Pa mislim da ni tu mogućnost možda ne smijemo za Strezu sasvim isključiti. Ovo su, dakle, izvori o Zvonimiru i njegovim obiteljskim vezama, dakle, bliži njegovom vremenu ili autentičniji ili oni iz kasnijeg. Primjećujemo da se nigdje zapravo ne spominju Zvonimirovi roditelji i
postavlja se pitanje je li dakle on ikako povezan sa hrvatskom kraljevskom kućom. U historiografiji se pojavila i dugo je bila prisutna teza da je Zvonimir ipak bio iz grane Trpimirovića. Miho Barada ga je u svojoj glasovitoj raspravi dinastičko pitanje u Hrvatskoj u 11. stoljeću postavio dakle tu tezu da Zvonimir potiče od Stjepana, sina svrgnutog vladara Svetoslava Surinje, koji je bio predan kao talac duždu Petru II. Marseolu, koji ga je oženio svojom kćerkom Hicelom. Taj podatak donosi mletački kroničar, tajnik, dakle Petra Orseola, Ivan Đako. On spominje samo Suronju, dakle ne spominje nekakvu pobližu identifikaciju. Kasnije Barada smatra dakle, da su svrgnutim Orseolima iz Venecije dakle, bi potomci tog Svetislava Suronje ili on sam već otišli na dvor Arpadovića, a Zvonimir bi bio i na čelu neovisnog samostalnog dukata. E sad, s obzirom da nije jasno koji je od kraljevih sinova, Svetoslav ili Krešimir, nosio to ime ili nadimak Surinja ili Suronja, nije zapravo jasno je li taj duždev zet Stjepan sin samog Svetislava ili Krešimira. Starija historiografija, a čini se da to mišljenje ponovo je na neki način prisutno, povezivala je Surinju sa Krešimirom III. Za kojeg se zna da je imao sina Stjepana, po navodima naše poznate darovnice za Diklo koja spominje kraljevsku dinastiju, i da je Stjepan dakle, naslijedio oca. Po tom tumačenju Krešimir Surinja bi se vratio na prijestolje, naslijedio ga je sin Stjepan koji onda daje svojem sinu ime po oba svoja moćna djeda, po ocu kralju Krešimiru i po tastu duždu Petru Orseolu. To bi isključivalo dakle, Zvonimirovu rodbinsku vezu s Trpimirovićima ili Krešimirovićima, što s obzirom, kako navodi recimo Budak u najnovijoj sintezi, s obzirom na njegove postupke prema baštini Trpimirovića se čini vjerojatnijim. Kompromisno rješenje, možda ono koje je iznio još Vjekoslav Klajić, a to da je Svetoslav Suronja, da mu se sin naknadno ipak vratio oko 1035. godine u Hrvatsku. Kolega Goldstein isto spominje dakle, to u svojoj sintezi Hrvatski rani srednji vijek, da je Surinja Svetoslav, a njegov sin Stjepan Duždev Zet je kasniji kralj i otac Petra Krešimira IV. Povratak na prijestolje bi Svetoslavu, odnosno potomstvu, omogućili Arpadovići u vrijeme Andrije I. S obzirom dakle, da se spominje i u Dandolovoj kronici da je ugarski kralj Andrija napao Dalmatince i neke prisilio da se pokore. Povjesničari su povezali pritisak Arpadovića i njihovu pomoć Zvonimiru u obračunu s napadačima na sjeverozapadni dio Hrvatskog kraljevstva, ili pridruživanje njegovog slavonskog dukata kao ključan razlog Zvonimirovog istiskivanja Stjepana kao Krešimirovog nasljednika. Dakle, Zvonimir se nikad ne referira na svoju neku krvnu vezu sa hrvatskom vladarskom kućom. U potvrdnici darovnice kralja Krešimira IV. Zadarskom samostanu Svete Marije, izdanoj u Kninu 1078. o kojoj smo već čuli, on naziva Krešimira svojim prethodnikom, antecesor. Znači, ne spominje neki rođački odnos za razliku od Stjepana Nečaka, koji naglašava kasnije da mu je Krešimir stric i da je, kao i da je prijestolje bilo njegovih očeva, djedova, pradjedova. I zato se može pomišljati da je možda Stjepan bio sin Krešimirovog brata Gojslova, koji prema Korčulanskom kodeksu je ubijen pod sumnjivim okolnostima, za što je bio optužen i Krešimir IV. Predaja zadužbine kraljice Jelene, u kojoj su se nalazile grobnice, i kraljice Jelene i muža Krešimira II. Velikog Splitskoj crkvi, upućuje dakle, da je Zvonimir, možda evo, rado vratio nadbiskupu Lovri kad je on to zatražio, te darovnice, te dakle, grobnice, odnosno mauzolej hrvatskih kraljeva, možda tim radije zato što je možda planirao i neku vlastitu zadužbinu, odnosno vlastitu nekako zadužbinu s grobovima svoje obitelji.
Ono što se može možda zaključiti, dakle, da ipak sa nekim manje više pouzdanjem je to da Zvonimir nije poticao od hrvatske kraljevske loze, bar ne one koje je vukla porijeklo od kralja Krešimira Velikog, odnosno od Mihovila Krešimira II. Ali od koga je, dakle, poticao? Njegovo kršćansko ime Dimitrije, dakle, kojeg je spomenuo kolega Igračanin kao omiljeno i u Ugarskoj, ali i sveca zaštitnika, dakle i Konstantinopola, Soluna, ali isto tako osobito u Srijemu i Sirmija, dakle, koji je po njemu konačno u srednjem vijeku onda dobio i ime, Sremska Mitrovica, upućuje, dakle, na međuriječje, odnosno na pogranično područje prema Ugarskoj, a u to bi se uklopio, je li, taj mogući brak sa ugarskom princezom iz roda Arpadović, sestrom Ladislava i Geze. Zasluge za državu i ugledne rodbinske veze mogle su mu pomoći da se nametne kao ban, a potom i nasljednik Petra Krešimira. I zanimljivo je pritom da u svjetlu tih obrazaca imena koji su prisutni u Zvonimirovoj obitelji i njegovom krugu, da se 1057. u vrijeme kralja Andrije Arpadovića kao ugarski palatin spominje izvjesni Rado, a u vrijeme Andrijinog sina, kralja Solomona, oko 1067. neki Radovan, Rodovan, kako bi rekli Mađari. Je li riječ o jednom te istom čovjeku? Dakle, i ovdje je problem kao i kod nas što su, dakle, što se tiče vladarskih isprava iz ovog perioda, dakle, da se radi o kasnije često interpoliranim prijepisima koji su osporavani, jel, u historiografiji zbog očitih interesa destinatara, dakle, bez mogućnosti potvrde iz drugih izvora, ali se isto tako nekako uvijek pokušava naći i neka povijesna jezgra koja bi se nalazila i u takvim prerađenim ispravama. Dakle, Rado u ovoj zadužbinskoj ispravi koja je interpolirana, jel, u ispravi iz vremena Andrije II. Navodi se, dakle, u njoj da Palatin poklanja neke posjede pečuškom biskupu, među ostalim i svoju crkvu svetog Mihovila Arkanđela u današnjem Donjem Miholjcu, te govori i o svojem samostanu svetog Dimitrija na Savi, što sam ga uz velike ratne napore skupa s cijelom onom pokrajinom ispravio u korist svete krune i ponovno zadobio. To je prijevod kolege Stanka Andrića. S dopuštenjem kralja Andrije i hercega Adalberta, odnosno Bele, njegovog brata Andrijinog, a oca Geze i Ladislava, Rado ili Radom predaje pečuškom biskupu taj samostan u kojem izabire i svoje mjesto pokopa za sebe i sa svoju suprugu Luciju. Kolega Stanko Andrić je u opširnoj raspravi o dotičnom samostanu utvrdio da se radi o bazilijanskom samostanu, znači samostanu istočnog obreda svetog Dimitrija u Sremskoj Mitrovici. U historiografiji je inače postala dvojba, radili se zapravo o dva samostana, benediktinskom i bazilijanskom, a neki autori su ga smještali i na druge lokacije, ali čini mi se da je sad nekako dokazano da se radi upravo o tom bazilijanskom samostanu, barem iz ovog perioda, i da se nalazi, dakle, u Sremskoj Mitrovici. Tu Radonovu ispravu današnji mađarski povjesničari, kao i kolega Stjepan Andrić, smatraju krivotvorinom 13. stoljeća, barem u onom dijelu koje se tiče darovanja samostana pečuškom biskupu, koji, naravno, nastoji dokazati, dakle, da ima pravo na taj prostor, što iz onoga što se zna, dakle, iz ovog 11. stoljeća, vremenu 11. stoljeća ne bi imao pravo. Međutim, zapravo slično kao i što se tiče naših osporavanih isprava, navode da sadrži po učinjenoj povijesnoj analizi autentične podatke, dakle, na primjer, o tom Palatinovom ratovanju u Srijemu, kao i patronatu nad samostanom svetog Dimitrija. Za samog Palatina Radona nije sigurno da ga spominje i koji drugi izvor. Neki autori su smatrali da ga se može poistovjetiti sa sinom njemačkog viteza Vecelina koji se zvao Radi, od kojeg je potekao istoimeni plemički rod. Za ovog drugog Palatina Radovana oko 1067. kolega Andrić navodi da je vjerojatno istovjetan Radovanu Bogatovu, praocu plemičkog roda ugarskog Bogat Radvanj, koji je sudjelovao u pohodu protiv Bizanta 1071. godine.
Andrić navodi da se ne može posve isključiti da se radi o istoj osobi, dakle ovome iz 1057. i 1067. iako on osobno u to sumnja, ali navodi da u ovom starijem Palatonu Radon, dakle, postoje neki tragovi u toponimiji sjeverno od Drave. E sad, ja mislim da su podudarnosti imena Zvonimirovog sina Radovana, patronat nad svetim Dimitrijem, pa čak i činjenica da se žena Palatina Radonova iz 1057. zvala Lucija, dakle, u najmanju ruku zanimljivi, dakle, intrigantni. Mislim, sjetimo se, dakle, ove opatije svete Lucije, jel, koje je pokrovitelj i donator kralj Zvonimir. Dakle, mislim da su neke od tih podudarnosti dovoljno zanimljive da se neka veza Zvonimira sa ovom obitelji ugarskih velikaša, očito slavenskog porijekla, ne bi smjela sasvim odbaciti. Doduše, Zvonimirova supruga, zvala se ona Jelena ili Lepa ili nekako drukčije, bila sestra Salomonovih suparnika, njegovih bratića Geze i Ladislava, ali se Radovan spominje kao Salomonov palatin u vrijeme dok su oni surađivali sa, kao kralj i herceg, dakle Salomon i Geza. U tom periodu bi dakle moglo doći do nekakvog Zvonimirovog braka i potpore koje onda on dobio od ugarske dinastije u pograničju Dalmacije. Podatak iz darovnice, ove iz 1057. upućuje da Palatin Radon nije imao svojih potomaka, jer navodi se dakle da nakon smrti supruge Lucije, koja je zajedno s njim trebala biti samostana u samostanu svetog Dimitrija, njegovi ostali posjedi bi se trebali razdijeliti njegovim orfanis cognatis, dakle sirotim rođacima. Među njih svakako ne bi mogli uvrstiti dakle, kao nekakvog siročeta i Zvonimira. Međutim, mislim da bi neke rodbinske veze mogle postojati i upućuju dakle, na možda kao jedan dodatak argumentaciji da Zvonimirovo porijeklo možemo tražiti u prostoru međuriječja. Implicira li to i na period proširenja države u vrijeme Petra Krešimira IV. Jel, na kopnu i moru, ulogu koju je u tome mogla imati i neka moćna obitelj ili pojedinac na granici ugarskih i hrvatskih prostora i interesa koje je kao takva mogla imati i biti zapravo kao neka vrsta posrednika u odnosima dvaju kraljevstva, mislim da ostaje kao možda još jedno pitanje u maglama hrvatskog ranog srednjovjekovlja. Evo, hvala. Zahvaljujem profesorice Nikolić-Jakus na ovome predavanju. Molim lijepo prisutne, ukoliko imaju pitanje, podignite ruku kako bi tehničar mogao doći do vas. Nemamo pitanja. U redu, onda zahvaljujem još jednom profesorice. Hvala na ovome predavanju. A sve vas okupljene upućujem na, kako je to već prethodno rasporedom zakazano, na pauzu za ručak. Nastavljamo u 15 sati, kada ćemo čuti i ostala predavanja, do 18 sati i dalje onda po rasporedu ćemo pauzirati i ići obići našu drevnu kninsku tvrđavu. Nastavit ćemo dakako poslije podne, pa ćemo vas onda uputiti i na sutrašnji dan. Hvala lijepa.